gledana. Gledana. Biće gledana, ja vjerujem da će biti dobra gledanost. Ovo je... će biti gledanost 80%. Branitelji iz Savske 66 nisu krenuli put Markovog trga čekati ishod sastanka koji čekaju već 224 dana. Oni gledaju izravan prijenos sastanka premijera Zorana Milanovića sa njihovim predstavnicima ovdje u šator, gdje nas novinare nisu puštali do prije nekih 15 minuta. Pokušali smo razgovarati s njima o tome što očekuju od ovoga sastanka, međutim kažu od jučer poslijepodne je dogovor da nema nikakvih javnih istupa niti izjava za novinare, dok im se ne obrate njihovi vođe koji su danas na sastanku sa premijerom Milanovićem, što očekuju negdje u poslijepodnevnim satima. Tada bi trebali doznati i odgovor na pitanje: ostaju li ovdje u Savskoj 66 ili je ovaj 224. dan njihovih prosvjeda i posljednji dan prosvjeda? Pokušali smo jutros razgovarati i sa Josipom Klemom, ostaju li pri svojim dosadašnjim zahtjevima koji su, podsjetimo još jednom, Ustavni zakon o braniteljima, također onaj glavni zahtjev, smjena ministra Matića, njegove pomoćnice i njegovoga zamjenika, te dodatne proračunske stavke za same branitelje. Međutim, nije nam želio odgovoriti na ovo pitanje. Želim vam dobrodošlicu i ono što me zanima je, dakle, da vidim gdje smo vam se zamjerili kao vlada, ako smo vam se zamjerili, šta realno možemo napraviti. I ako to mogu postaviti na takav način, kad je bilo bolje ili bitno bolje nego što je u ove 3,5 godine, kad je u pitanju status branitelja. Dakle, konkretne stvari koje mi možemo napraviti. Kriza je, branitelji imaju poseban status, neću reći povlašten status. Vlada vodi ekonomsku i socijalnu politiku sa nizom ograničenja i pod pritiscima pod kojima se nalazimo, a nalazimo se, iznutra, ne izvana, dakle unutar zemlje, da svima pomognemo, da svi budu koliko je moguće zadovoljni. Mi vaša prava, ja mislim da nismo dirali, da ih nismo dovodili u pitanje i to je bio i moj izričit radni, politički nalog prije svega ministru Fredu Matiću, vašem kolegi, ratnom prijatelju. Ako je negdje pogriješio, ja bih htio vidjeti gdje. Ako je, nije namjerno. Jer to nije naša politika. Dakle, naša politika je respekt i zaštita prava, koje su na jednoj pristojnoj razini. Neću reći visoko, jer time se ne trguje. Ja ću tu stati. I sad, mislim, ne smatram ni da sam ja netko ko vodi ovaj sastanak. Ovo nije sastanak vlade. Ja vodim sastanke vlade. Ovdje razgovaramo. Prema tome, izvolite. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče. Pozdravljam vas i vaše suradnike. Prije svega da se predstavimo. Ovdje su gospodin Klem, predsjednik udruge specijalne policije, gospodin Dražimir Jukić, predsjednik udruge zbora gardijskih hrvatskih brigada i gospodin Tihomir Treščec, predsjednik zajednice udruge hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a, moja malenkoš Đuro Glogoški, predsjednik udruge 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine i moja supruga koja ju prati kao njegovateljica. Evo, za početak gospodin Klem će uvodni dio. Poštovani premijeru, poštovani ministri. Hvala vam, gospodine premijeru, što ste uspješno vodili zemlju 3,5 godine. Mi, hrvatski branitelji, nismo ovdje došli da tražimo materijalna prava. Došli smo po dostojanstvu. Nažalost, 225 dana smo čekali ovaj radni sastanak. Da li je on mogao biti prije ili poslije? Neka je se samo dogodio. Hvala vam na tome. Puno se stvari dogodilo u ove 3,5 godine. Međutim, dok su još mediji ovdje skoncentrirani, želim vam samo poručiti jedno. Kako ste primili hrvatske branitelje, primite i ostale društvene skupine. Primite sindikalce, primite Imunološki zavod, primite radnike RIZ-a, primite Jadrankamen i ostale skupine od blokiranih do udruge Franak. Ljudi ponekad samo trebaju razgovor i dijalog. Sa razgovorom i dijalogom se puno toga može riješiti. Kada kažemo dostojanstvo, na što mislimo? U sve ono što nam je vaša vlada omogućila i hvala vam na tome.
Međutim, bili smo svjedoci ove 3 godine i nešto da nas određeni saborski zastupnici, a možda su i članovi SDP-a, nazivaju da smo barbari. Zar jedan hrvatski branitelj može biti barbar? Zar može biti terorista? Nijednom prilikom nismo čuli da ste se vi, niti jedan od ministara koji je ovdje ispred nas, ogradili od toga. Zar vi stvarno smatrate da smo mi barbari? Da li smo mi, ministre, jedna šačica branitelja? Vi dobro znate kako su organizirane braniteljske udruge. Dobro znate koga predstavlja ova odora. Dobro znate koga predstavljaju i gospodin Jukić i gospodin Glugoški. Jedino što smo tražili, to je tražili smo dijalog. Da smo vam pružili ruku, mi hrvatski branitelji, sjetite se kad ste postali ministar, prvi smo s vama stali u humane akcije, od čišćenja snijega pa nadalje. Gdje smo se možda malo razišli? Vratimo se u 2012. godinu. Sjetite se da sam vas zvao i da sam vam rekao, idemo ministre svi zajedno na molitvu za naše generale Gotovinu i Markača. Znate i sami što ste mi odgovorili. Da nažalost vi kao ministar ne možete podržavati ratne zločince. Međutim, možda je to bio stav vlade i niste bili s nama išli u katedralu na molitvu. Međutim, ova se vlada možda i zauzela za generale i zato vam hvala sve što ste mogli pomoći njihovim obiteljima. Nakon toga smo opet nastavili dijalog s vama. Htjeli smo razgovarati. Sjetimo se samo 2013. godine. Zajedno smo u Kninu, gospodine premijeru, ako se ne varate, poslije svečanosti Oluje dogovorili da ćete se snaći. Možda opet niste imali 1,5 godina vremena. I to ćemo. Nemamo vam šta opraštati. Hvala da smo se i danas našli. Međutim, 2013. godine smo se zajedno sastali sa ministrom, zamjenicom i njegovim pomoćnikom u Domu specijalne policije. Kako bi napravili zajedno jedno radno tijelo koje bi radilo na izmjeni i dopunu zakona. Na čelu toga su bili Ilija Vučemilović i Neda Balog. I sam ministar se ispričao već u Hrvatskom saboru i rekao je da je možda pogriješio. I hvala mu što je s nam mogao hrabrosti da se ispriča hrvatskim braniteljima. Međutim, tada se već pokazalo da nema dijaloga sa hrvatskim braniteljima. Htjeli smo pomoći vašoj vladi kako bi se i onda napravio zakon po mjeri hrvatskog branitelja. Što je poslije toga slijedilo? Zakon je napravljen, odnosno prijedlog zakona je izašao bez dijaloga sa hrvatskim braniteljima. 2014. godine, 17.5. u Lisinskome, na jedan demokratski način, sa hrvatskim zastavama, okupilo se preko 2000 hrvatskih branitelja. Moramo ovdje reći tko je to bio, da ne bi bilo opet da je to bila jedna šačica. Bilo je najmanje 100 invalida u kolicima, bilo je 110 hrvatskih udovica, bile su roditelji, majke i očevi, bili su veterani, dragovoljci, gardisti, specijalci, policajci i svi ostali. Vi ste bili premijeru na službenom putu i niste mogli doći na sastanak. Međutim, na tome sastanku je bio ministar Matić i bio je predsjednik Hrvatskog sabora. Bilo bi od mene ružno da vas sad pitam što su mi razgovarali na tome sastanku, odnosno na toj konvenciji, jer sigurno od svojih obaveza to ne bi mogli znati. Međutim, ministar Matić vas je morao izvijestiti da se okupilo 2000 hrvatskih branitelja i da nešto traže. A tražili smo samo dijalog, razgovor i sada ne ponavljam, možu vam to poslije reći o čemu se radilo. I nakon toga smo čekali mjesecima, od 5. mjeseca do 10. mjeseca, čekali smo ministra da nam pozove hrvatske branitelje, jer tamo su izrečene neke riječi. Nismo tamo došli da bi nekome pljeskali, da bi nekome fićukali. Međutim, htjeli smo nešto reći. Međutim, ministar Matić nije imao vremena da sazove hrvatske branitelje, da sazove te udruge s kojim se svi dičimo, s kojim gdje dobijamo novce iz državnog proračuna. I tako vam inače funkcionira Ministarstvo hrvatskih branitelja. Kad danas pričamo o šačici hrvatskih branitelja, moramo znati i ono što stalno ponavljam. Ako imamo 1000 braniteljskih udruga, neka ministar kaže 20 koji ne podržavaju ovo. Međutim, mi ne želimo raditi podjele na mi ili oni. Došli smo s nama ovdje razgovarati. Ne postavljamo ultimatume, ali vama želimo reći što se to sve bilo. I kad je došao taj 20.10.2014. godine, ja osobno, a i moji prijatelji, smatrali smo da će do dijaloga doći u roku 24 sata. I nije nam napadalo na pamet da ostajemo 225 dana. Smatrali smo da mi to hrvatski branitelji nismo zaslužili.
a pogotovo 100% ratni vojni invalidi. Žalosni smo što međutim možda se niste snašli u svemu tome, pa da se to prebacili odmah na politiku, i na HDZ, i na Milana Bandića, i na sve drugo. Mi hrvatski branitelji ne želimo da budemo ničiji PR, da neko na nama gradi političke bodove, tako ni vi, niti oporba. Međutim, samo smo željeli razgovarati s vama. Kroz ovih 225 dana mnogi su prošli kroz šator. Svega je bilo. Od suza, nažalost i tragedija, do ushićenja i sreće. Vidjeli smo šta su hrvatski branitelji doživjeli. I opet, ministre, niti vi ministre Kotromanović, a niti vi premijeru, niste stali u obranu hrvatskog branitelja. Kad su nas opet počeli nazivati pogrdnim imenima. Militanti, barbari, teroristi. Nijedan hrvatski branitelj, ma šta god da napravio, nakon onoga što je prošlo u Domovinskom ratu, ne možemo reći za njega da je barbar. I to je nešto što nas je povrijedilo. Nakon toga nismo sjeli za razgovor za stol da razgovaramo. Nego šta je počelo? Opet je počelo ne da riješimo problem, nego kako da se riješimo Savske. Bilo je upitno da li je prosvjed ilegalan ili nelegalan. I gospodin ministar Ostojić je rekao da svako ima pravo na prosvjed, jer Ustav je to zagarantirao. Šator smo morali tamo staviti. Zamislite zimu i onu studen koju smo proveli tamo. Zar smo trebali pustiti da se neko smrzne tamo? S druge strane, vidjeli ste sami, možda se ministre niste snašli. Mjesto da ste htjeli obraniti hrvatskog branitelja, opet ste napravili podjele. Podjele u društvu, da li neko ima velika primanja ili nema. Da li je Glogoški posvojio kuću ili nije. Tko će platiti WC ili ostalo. Međutim, znamo i sami da smo se morali prije toga svi riješiti. Dolaze antiprosvjednici, te pojedinci, te određene čudne skupine ljudi. I tada smo tražili da nas zaštitite. Kako je vaš dom u Krajiškoj, tako je naš dom u Savskoj. Nažalost, mi tamo spavamo, jedemo, imamo fiziološke potrebe. I zato smo samo htjeli pokazati da ste trebali stati u obranu nas i reći prosvjedujte, ali nemojte dolaziti pred njihov dom u Savskoj. Kad smo došli kod vas u Krajišku, vidjeli ste sami, vaša supruga je izjavila da nije znala da li je potpora ili podrška. To je samo način da ne želimo povrijediti vašu obitelj. I ja vam se ispričavam kao čovjeku ako smo u jednom trenutku ugrozili i vas i vašu obitelj. Ono što se posebno želim svim građanima ispričati, nisu rješenje plinske boce na cestama. I mi to hrvatski branitelji ne podržavamo. Međutim, moramo se vratiti u okolnosti koje su bile u četvrtak na Markovom trgu. Došli smo ovdje samo po dijalog i razgovor. Da ste prošli pored nas i rekli, dečki, Bog, kako ste, nemam sad vremena, nađemo se idući tjedan, istog trenutka bi otišli. Ko što smo vam pokazali kad ste zakazali termin da smo to napravili. Nismo bili spremni i ne želimo se sukobiti sa hrvatskom policijom. Ovaj puta moram reći da ne osuđujemo djelatnike hrvatske policije, bez obzira što se god dogodilo tamo. Međutim, osuđujemo političke odluke. Ružna je slika da neko napada hrvatske branitelje. Danas smo došli u odorama hrvatske policije i hrvatske vojske. Gospodo draga, da, mi smo ti branitelji i koji smo bili i u Markovoj crkvi. Danas smo došli u svečanoj odori. Međutim, isti je Josip Klem, isti je Đuro Glogoški, isti je gospodin Jukić ili gospodin Tihomir. To su ružne slike koje mi ne želimo da budu u ovoj domovini. Zato, gospodine premijeru, još jedanput vas molim, primite sve društvene skupine, razgovarajmo. Ako budemo razgovarali, neće biti ni Savski. Hvala lijepo. Hvala, gospodine Klem. Mislim, slažem se sa većinom stvari. Neke stvari gledamo možda malo drugčije. Evo, vi ste došli prije nekoliko dana ovdje sa prosvjednicima Imunološkog zavoda. To ste spomenuli, pa ću vam samo prije nego što ili dam riječ svom ministru ili nekom još od vas, ako želi reći nešto konkretno. Jer ministar odgovara za konkretne stvari, dakle za novac i za prava, to nije nevažno. I kad kažete politika, i ovo je politika, postoji prljava politika i poštena politika. Sve je politika. Kada se radi o odnosu u društvu, o raspolaganju proračunom, to je politika. Ljude to zanima. Ali Imunološki zavod, 8 ili više godina, ta nekad značajna tvrtka se razbija. Mi dolazimo u Banske dvore, dolazimo u administraciju, u vladu
Mislim da nam nitko ne može zamjeriti za sve ono što je bilo ranije i pokušavamo naći rješenje. U međuvremenu veliki dio tog zavoda, svi oni koji imaju neka znanja su otišli. I mi tražimo rješenje. Vi znate da taj zavod ima sojeve virusa, da je to kao oružje, da ne želimo da to padne u ruke bilo kome, kod prodaje ili dokapitalizacije zavoda. I dok mi tražimo rješenje uz 50 varijabli, vi zajedno sa 20 ljudi iz Imunološkog zavoda prosvjedujete na Markovom trgu, koji sam ja otvorio za prosvjede, bio zatvoren. Hrvati nisu smjeli doći na Markov trg do 2012. godine. Samo da vam kažem, dakle, čime se bavimo i šta pokušavamo riješiti. Imunološki zavod, konkretan primjer. Pa nije to autoprevozno poduzeće. Dakle, itekako. E sad, ako želi li gospodin Glogoški reći... Da pozovete Imunološki pa da s njima razgovarate o tome. A sad ćemo se vratiti na to. Pustimo sada, dakle, nismo ovdje radi Imunološkog zavoda. Pa naravno da niste, naravno da niste. Ja vam kažem što pokušavamo napraviti, pa nije to jednostavno. Pa ako neko 10 godina nešto zanemaruje, a sad ti pada u ruke, dakle, to je kompleksna stvar. To se ne može riješiti jednim potezom. I druge, tamo su isto nejednaka mišljenja. Primite jedne i druge i razgovarajte s njima. To znate bolje nego ja. To je točno, to je točno. To je točno. Da, naravno. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Ja ću ovo što je Josip govorio, gospodine predsjedniče Vlade, nekoliko stvari zbog kojih je u stvari došlo do ovih prosvjeda. Godinama Udruga 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida djeluje 13 godina. Mijenjali su se vlade, mijenjali su se ljudi, uvijek smo razgovarali sa svima, susretali smo se s problemima, pokušavali ih rješavati. I kroz sve te godine došli smo do jednog iskustva, da uvijek politika pokušava pronaći svoje rješenje među braniteljskom populacijom. Uvijek smo, neovisno o tome koja je vlada na vlasti, govorili ono što je dobro, govorili smo ono što nije. Rekli smo hvala svakoj vladi koja je napravila nešto dobro, ali smo također i one koje nije napravila dobro rekli što to nije dobro. Unazad 3 godine mi smo, nažalost, u nekim problemima koji su vezani u sve gore zdravstvene probleme s kojima se susreće ova populacija hrvatskih branitelja. I 2 godine pokušavamo dogovoriti sastanak s ministrom zdravlja. Razgovarali smo s gospodinom Matićem o tome. Zatražili smo sastanak zbog onih ljudi koji imaju velikih problema. A ovo su naši problemi, gospodine, otvori, digni. Ovo su naši problemi s kojima se mi susrećemo. Nismo tražili ništa drugo, već da nam sustav zdravlja pomogne u ovome, gospodo. Pogledajte vi. 2 godine molimo za ljude koji su s ovakvim ranama, a koje su posljedica sudjelovanja u Domovinskom ratu, da nam se pomogne, da im se omogući liječenje u zdravstvenim ustanovama. Što dobijamo za uzvrat? Dobijamo to da ministar Matić kaže da 2 godine ne može dogovoriti sastanak s ministrom zdravlja. Sve ovo smo dostavili na traženje Ministarstva branitelja kako bi bio dogovoren sastanak. Zašto to govorim? Da li je moguće da u bolnici u Čakovcu, našem 100% invalidu koji ima ovakve rane, glavna sestra na odjelu kaže pogledaj koliko državu košta tvoje liječenje? Da li je moguće da u Karlovačkoj bolnici čovjeku koji ima ovakav dekubitus kažu nemamo novaca za tvoje liječenje, idi kuća, ali ćemo ti privatno poslati da 24.000 kuna dođe tvoja terapija za mjesec dana koju mora sam platiti, koje ne podržava Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje? Da li je moguće da za 100% hrvatskog ratnog vojnog invalida nema mjesta u bolnici? Pusti ga kuć, nakon 2 dana umre. Sve su to razlozi zbog kojih smo u Savskoj što se tiče naše populacije. Govorimo to iz razloga što se uvijek govori ništa ukinuto, sva prava imamo, sve imamo. Ovdje je, gospodine predsjedniče Hrvatske vlade, je rješenje jedno u nizu od 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida kojima se onemogućuje rehabilitacija. Ovdje je rješenje koje je izdao Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje i nakon žalbe rekli su da nema pravo. Čovjek je u invalidskim kolicima, paraplegija je. Možemo dalje. Ovdje su rješenja institucija ove države. Hrvatskog ratnog vojnog invalida, izvadi Jospe, molim te. 100% prve skupine
koji 17 godina ostvaruje prava u Republici Hrvatskoj. Ovdje su rješenja svih potvrda MORH-a, ovdje su rješenja o njegovom pravu na mirovinu, na invalidninu, potvrda o statusu hrvatskog branitelja, potvrda okolnosti stradavanja, sva moguća rješenja. Kako je moguće? Tko nakon 13 godina donosi 17 godina, donosi 2013. godine izmjenu i dopunu zakona po kojem 100% hrvatski ratni vojni invalid u invalidskim kolicima nakon smrti supruge ne može ostvariti više to pravo, nema pravo na njegovatelja. Čovjek je zatražio od prvostupanjskog tijela njegovatelja. Prvostupanjsko tijelo je odbio. Uložio je žalbu na Ministarstvo branitelja u 6. mjesecu prošle godine putem odvjetnika. Do danas nije dobio odgovor, iako znamo da je zakonski rok 3 mjeseca. Godinu dana je 100% hrvatski ratni vojni invalid bez prava na njegovatelja. U sva ostala prava na sufinanciranje ortopedskih pomagala i sve ostalo. Kako je moguće, gospodine predsjedniče Hrvatske vlade, da nakon svega toga netko kaže da nije ukinuto, da nije umanjeno nijedno pravo hrvatskog branitelja? Mi znamo da prava imaju uglavnom stradalnici Domovinskog rata, a ne svi hrvatski branitelji kao što se prikazuje cijelo vrijeme slika u hrvatskoj javnosti. 20 i više godina u hrvatskoj javnosti prikazuje se slika o lažnim braniteljima, lažnim invalidima, onima koji su nasilnici u obitelji, onima koji su alkoholičari, drogeraši, ali sve o to ostavimo iza sebe. Kada imamo situaciju kada ministar Matić tvrdi da nije nikome ništa ukinuto ili smanjeno, nažalost, rješenje hrvatskog branitelja koji je primao opskrbninu iz Zakona o pravima hrvatskih branitelja izmjenom i dopunom zakona kaže ukida se taj članak. Znači nije točno da se ništa ne ukida, ukida se taj članak, prebacuje se u socijalu i kaže ovako: za čovjeka koji ima suprugu i 3 djece, znači socijalna naknada za njega i za suprugu iznosi daleko manje nego što je bila kada je primao opskrbninu. To treba naglasiti. Rješenje, znači za njih 5 1052 kune. 1090 kuna primao je taj hrvatski branitelj koji je nesposoban za rad. Znači nije mogao zaposliti, nema mirovinu, nema invalidninu, nema ništa. Prebačen u socijalu. On i 4 člana njegova još obitelj primaju 1052 kune. I zato vas molim još jednu stvar. Sada ću vam reći kako treba poniziti hrvatskog branitelja. Znači od 6000 hrvatskih branitelja koji su primali opskrbninu iz Zakona o hrvatskim braniteljima, njih 1500 više to pravo ne može ostvariti. A oni koji ostvaruju socijalnu naknadu sada, ne znamo zašto prebacivanje u socijalu, kaže između ostalog, treba dati izjavu da je upoznat da će se izvršiti zabilježba tražbine o mojim nekretninama ili na nekretninama u vlasništvu članova moga kućanstva ukoliko mi Centar za socijalnu skrb odobri pravo na zajamčenu minimalnu naknadu. Znači, nakon što je prebačen u socijalu, još dodatno treba, kao jamstvo državi, što prima sa 4 članova obitelji još tih 1052 kune, treba založiti svoju kuću kako bi se država osigurala. Hrvatski branitelji imali su odgovornost u Domovinskom ratu, imaju odgovornosti prema svojoj obitelji. Kako nije sposoban za rad, sa 1052 kune kako prehraniti 5 članu obitelj. Nažalost, mnogi od njih podižu ruku na sebe. Mnogi su učinili taj čin i nakon njegove smrti njegova obitelj, ako i dalje želi živjeti u toj kući, mora vratiti sve te novce koje on primao kao socijalnu naknadu. Imamo situaciju, također gospodine predsjedniče Hrvatske vlade, Ministarstvo branitelja izdaje rješenje jednom dijelu populacije stradalnika Domovinskog rata i nakon isplaćivanja prava iz Zakona o pravima hrvatskih branitelja, nakon 6 mjeseci, ovdje su potpisi ministra Matića, koji se ispričava tim osobama da je pravna služba pogriješila, znači da nije trebala izdati ta rješenja i nažalost ti ljudi ostaju na ulici. Što znači isprika gospodina Matića ljudima koji su ostali na ulici? Što znači isprika
Ministarstva hrvatskih branitelja koje je pustilo naputak na urede državne uprave da te osobe ostvaruju to pravo, izdalo im rješenja, počeli su ostvarivati to pravo, a nakon toga im je to pravo ukinuto. Ovdje je i dokumenat pravobraniteljice za ravnopravnost spolova. Supruga gospođa je radila nakon naputka iz ureda državne uprave, znači rečeno je da može ići u mirovinu. Otišla u mirovinu, sada je nezaposlena, ima dijete koje školuje. Iako je ministar obećao da će se to pitanje riješiti, da se zaposli, do danas nije riješeno. Njih oko 60 je nažalost ostalo bez ikakvih primanja, ikakvih prava. Kada je u pitanju Zakon o mirovinskom osiguranju, ne znamo što je to smetalo i kome smeta da hrvatski branitelji budu u Zakonu o pravima hrvatskih branitelja. Sve ovo o čemu govorim, jedan od glavnih uzroka je da su se prava, to jest obaveze države prema stradalnicima Domovinskog rata počela prebacivati u nadležnost drugih zakona i drugih ministarstava. Postavljamo pitanje s kojim ciljem? A naravno vidljivo je, Zakon o mirovinskom osiguranju prije svega stupio na snagu 1.1.2014. trebao se početi provoditi s 1.1.2015. godine. Hrvatski branitelji na koje se odnosi nisu sudjelovali u izradi tog zakona, nisu kao što nisu sudjelovali u mnogim izradama izmjena i dopuna zakona u Ministarstvu hrvatskih branitelja. Tražili smo od Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje da nam dostavi što će to biti u tim promjenama, nisu nam dostavili. Tražili smo da nam dostave izračune, nisu nam dostavili. I tada nakon početka prosvjeda u Hrvatskom saboru na Odboru za ratne veterane donese se zaključak da se prolongira cijeli Zakon o mirovinskom osiguranju. Predsjednik Sabora zaključuje sjednicu Sabora, sve odlazi pod ingerenciju Vlade Republike Hrvatske koja donosi odluku da se prolongira samo jedan članak zakona, ne prema zaključcima odbora, već onaj članak zakona koji govori o tome da se prolongira samo pravo onih koji imaju pravo iz Zakona o pravima hrvatskih branitelja. Zašto ovo govorim? U tom istom zakonu, gospodine predsjedniče hrvatske Vlade, razdvajaju se mirovine hrvatskih branitelja iz radnog staža po posebnim propisima, ali istovremeno se ne razdvajaju mirovine oficira JNA. S razlogom si postavljamo pitanje zašto ne njihove, a hrvatskih branitelja da. Novi koeficijenti izračuna su u Zakonu o mirovinskom osiguranju. Mi do danas nismo dobili iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje kakve će mirovine biti onih hrvatskih branitelja, pirotehničara, pripadnika MORH-a, MUP-a koji odlaze u mirovinu, jer znamo da njihove mirovine se smatraju sve mirovine po posebnim propisima. Kakva je situacija sa nama koji smo ostvarili to pravo, a koji ćemo ići na reviziju iz razloga što ako neko pošalje anonimnu prijavu, tada idemo na reviziju po novom pravilniku, po novom i po jedinstvenom tijelu vještačenja. I s razlogom si postavljamo pitanje kako je moguće, do sada se o tome nitko nije očitovao, da je Republika Hrvatska preuzela mirovine invalidske mirovine iz takozvane SAO krajine. Da li je napravljena revizija tih mirovina? Kako su ti ljudi ostvarili invalidnost? Da li možda u agresiji na Republiku Hrvatsku? To nitko nije pitao. Izdana su rješenja, ostvaruju pravo na mirovinu iz proračuna Republike Hrvatske, a mi, hrvatski branitelji, trebamo ponovo ići na reviziju. Posebno želim naglasiti zbog hrvatskoj javnosti, kada kažu što su dali branitelji u vrijeme krize i recesije. Od 2002. godine do 2014. mirovine stradalnika Domovinskog rata smanjene su od 28 do 40%. Od 28 do 40% stradalnici Domovinskog rata davali su i daju veliki doprinos u vrijeme ove krize. Zatim, čiji je cilj i koji je cilj svega onoga što se polako pripremalo? Jedinstveno tijelo vještačenja. Znamo da su hrvatski branitelji išli na vještačenje u tijelu Ministarstva hrvatskih branitelja. Iako su svi stručnjaci rekli prije toga da bi tijelo vještačenja koje u Ministarstvu hrvatskih branitelja trebalo ostati zasebno, jer se radi o posebnoj populaciji u hrvatskom društvu. Zašto? Ministar Matić zna o čemu govori. Zato, gospodo, što je bilo pripremljeno novi izmjena i dopuna Zakona o pravima hrvatskih branitelja koja je trebala ići pred kraj godine, u kojem bi se između ostalog izbacio pravilnik o postotku oštećenja iz Zakona o pravima hrvatskih branitelja i pripremio jedinstveni pravilnik za sve.
Naravno, ministarstvo brže bolje na brzinu priprema skraćenu izmjenu i dopunu zakona iz koje to nije vidljivo. Ali što radi Vlada Republike Hrvatske? Da bi ipak to proveli, Vlada Republike Hrvatske u 12. mjesecu donosi uredbu kojom stavlja van snage pravilnik o postotku oštećenja organizma i donosi novi pravilnik koji stavlja u Zakon o mirovinskom osiguranju. Najnovije što prelazi u nadležnost svih drugih, ja vas sada otvoreno pitam, gospodo ministre, ovdje vas, gospodine predsjedniče Vlade, najteži hrvatski ratni vojni invalidi, svi ostali invalidi u Republici Hrvatskoj zbog svoje invalidnosti, oštećenja ekstremiteta imaju pravo na znak pristupačnosti. Postoji pravilnik o znaku pristupačnosti. U tom pravilniku stoji da za hrvatske ratne vojne invalide je potrebno rješenje iz kojeg je vidljivo da je koliki postotak oštećenja, znači nalazi mišljenje iz kojeg se vidi da se radi o onim ekstremitetima. Ministar donosi znači naputak koji upućuje na urede državne uprave da svi, znači po podnošenju zahtjeva na novi znak pristupačnosti idu na reviziju. Da li će invalidu koji je ostao bez nogu narasti noge pa mora ići ponovo na reviziju? Da li će onom koji je paraplegija, kvadriplegija u kolicima, možda da li će noge u funkciji biti pa će prohodati? Ne, sigurno da neće. Nije li to dodatno trošenje novaca iz proračuna Republike Hrvatske kako bi se utvrdilo da čovjek koji nema noge stvarno nema noge? Ili da čovjek koji je u invalidskim kolicima već 20 i više godina nepokretan, da li će stvarno prohodati nakon 20 i nešto godina? Zakon o pravima žrtvama seksualnog nasilja, evo, hvala Bogu pa je donesen, ali nešto što nama nije jasno, gospodine predsjedniče Vlade, u svemu tome je pitanje kako je moguće da jedan članak zakona govori o tome da prava iz tog zakona ne mogu ostvariti pripadnici, pomagači ili suradnici neprijateljskih vojnih i paravojnih postrojba. Podržavamo taj članak zakona, ali kako ćemo znati, donesen je zakon, kako ćemo znati ko je bio pripadnik paravojnih postrojbi, ko je bio pomagač, ko su bili suradnici ako nemamo registre tih ljudi. I zato smo mišljenja u svemu tome da nije dobro postavljen taj članak zakona, a samo iz jednog razloga što se i na taj način omogućuje onima koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku da ostvare određena prava. Nacrt prijedloga zakona o civilnim žrtvama Domovinskog rata. Hrvatska država od 1995. godine do danas ustrojavala je sve svoje oblike i nakon 20 godina mišljenja smo da je svakako trebalo da institucije ove države rade popis, registar osoba koje su civilne žrtve Domovinskog rata. Međutim, vidimo da to ne rade institucije Hrvatske države, vidimo da to rade neke druge civilne udruge iz Domovinskog rata. Kako ćemo znati da li je taj popis vjerodostojan? Svakako da svi oni koji mogu dati doprinos trebaju se uključiti, ali na način da podatke s kojima raspolažu dostave institucijama Hrvatske države, ali ne na način da netko drugi samovoljno, bez suglasnosti ili možda sa suglasnosti, mi ne znamo, jer danas smo vidjeli ovdje da već 3 godine pokušavamo razgovarati u Ministarstvu branitelja, ali nema suradnje. Znamo da ministar ne razgovara ni sa svojim savjetom više već 2 godine. Kako je moguće da udruge iz Domovinskog rata nisu više suradnici Ministarstva branitelja, a da su to neke civilne udruge, znači u hrvatskom društvu? Novi nacrt prijedloga zakona o zdravstvenom osiguranju. Tko je taj tko cijelo vrijeme pokušava izbaciti predznak hrvatskog branitelja? U novom zakonu su nabrane sve skupine, ali više nema predznaka hrvatskog branitelja. Naravno, to je nacrt, sve se to može promijeniti, ali vidjeli smo kroz sve ove izmjene i dopune zakona da nema, znači iako je nacrt, iako se stavi prigovor, prigovori udruga iz Domovinskog rata se ne prihvaćaju, ali prigovori civilnih udruga itekako se prihvaćaju. U situaciji kada vam sve ovo govorim, što je potkrepljeno sa rješenjima i sve, ljudi nam se svakodnevno obraćaju s tim problemima, nažalost ne više samo hrvatski branitelji na koje se najveći dio odnose, već i svih populacija ovoga društva. U Hrvatskoj na pitanje zašto ne izađete javno i ne progovorite o tome, kaže bojimo se, gospodine predsjedniče Vlade, ljudi kažu bojimo se za svoj posao, za svoje radno mjesto, bojimo se za svoj život, bojimo se za život svoje obitelji. Od koga se boje? 20 godina od Domovinskog rata je prošlo, hrvatski branitelji dali su mogućnost
političarima, mogu slobodno reći u Hrvatskoj, da naprave Hrvatsku dostojnu za život svakog čovjeka, za budućnost svih generacija koje dolaze. Međutim, što se dogodilo? Nakon Domovinskog rata, ti isti kojima smo prepustili državu, neovisno o tome iz koje političke opcije dolaze, uništili su je, opljačkali su je. Zar nije bilo dovoljno što smo imali u Domovinskom ratu, agresiju, uništavanje kuća, domova, toliko poginuli? Zar je potrebno da je neko pljačka sada? Koja je vlada do sada učinila bilo koji korak? Tu ću reći Ministarstvo branitelja, točno postoje zakoni. Koliko je djece hrvatskih branitelja zaposleno? Ko je do sada kažnjen što nije se pridržavao se Zakona o pravima hrvatskih branitelja i pod istim uvjetima zapošljavao dijete hrvatskog branitelja? Tko je do sada odgovarao za ratno profiterstvo? Tko je odgovarao za privatizacijsku pljačku? Tamo se, gospodine predsjedniče, nalazi novac, a ne u 25.000 Đure Glogoškog ili bilo koga. Odgovornost je na svakoj vladi koja je do sada bila, a odgovornost je tako i na vašoj vladi sada, da učini sve što je potrebno. Sve ovo što sam govorio pokazatelj je da nismo imali razumijevanja u Ministarstvu hrvatskih branitelja. 2 godine sam razgovarao sa gospodinom Matićem za naše 147 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida koji su kroz izmjene i dopune zakona gubili to pravo. Nekoliko puta smo se sastajali sa našim predstavnicima iz udruge 100%. Unatoč obećanju gospodina Matića da će biti riješena ta pitanja i da dogovorio sa gospodinom Kotromanovićem, vidjeli smo da se to nije dogodilo. 2013. godine gospodin Matić prije izmjene i dopune zakona na sastanku na kojem je bilo prisutno još 5 članova naše udruge kaže dogovorio sam sa ministrom Kotromanovićem. Dan prije nego što izmjene dopuna u Saboru glasovanje gospođa Nađ me nazove, kaže zamjenica ministra Kotromanovića, gospođa Tafra, kaže da ne možemo taj dogovor. Ja se susretem u 7. mjesecu 2014. s gospodinom Kotromanovićem, on mi kaže o tome nisam ni razgovarao sa ministrom Matićem. Zašto to? Čemu? 2014. prije krećemo u razgovore ponovo da vidimo, radi se o populaciji najtežih hrvatskih ratnih vojnih invalida, da riješimo to pitanje. Dolazimo na razgovor, kažu nam nema novaca. Ovo bi vam možda mogli dati, ovo vam ne bi mogli dati. Pa nismo mi trgovci da trgujemo. Nismo mi političari da trgujemo. Mi smo 100% hrvatski ratni vojni invalidi. Nažalost, ovdje su zapisnici sa tih sastanaka. Iako nam nije rečeno da se snimaju sastanci. Nakon toga dobijemo zapisnike kojih je vidljivo da se snima, nije nam rečeno. Tko to iz kojih razloga se boji reći da se snima? Nekoliko puta sam razgovarao s gospodinom Matićem i u cilju da pronađemo odgovarajuće rješenje, gospodine predsjedniče vlade, prihvatio sam razgovor sa vama u Vladi Republike Hrvatske. Da pronađemo rješenje, da vas upoznam. Govorio sam na tom sastanku o tome s kojim se problemima susrećemo. I na kraju sastanka vi ste rekli, gospodine predsjedniče hrvatske vlade, može li taj sastanak ostati između nas, da ne ide u javnost. Prihvatio sam to, gospodine predsjedniče. Ja sam se toga dogovora držao. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo. Ja neću komentirati ono što smo govorili ili nismo govorili na sastancima u 4, odnosno 6 očiju. To je nešto čega se striktno držim u komunikaciji sa svima. To je moj izbor. Mislim da će ministar imati odgovor na sva pitanja, ali ono što ja iz ovoga vidim je da ste vi jako puno razgovarali, da ste vi jako puno puta bili u kontaktu, da je to bio jedan vrlo intenzivan, trajan, pa valjda i sadržajan dijalog u kojem se niste slagali oko svih stvari. Rješenja su rješenja. U rješenjima sigurno ima grešaka. Sigurno. Mi smo uveli fiskalizaciju, ali neću vam reći veliku stvar ako vam kažem da ljudi i dalje varaju na porezu. Ali varaju manje. A ovdje nitko ne vara, nego se radi o slučajevima nesretnih ljudi, bolesnih ljudi i država zna biti i hladna i ružna i bezobzirna kogod je vodio, to je birokracija. I tu birokraciju mi 3,5 godine pokušavamo dovesti u red. Ali ovo sad što navodite, dakle sve vaše nezadovoljstvo, iz toga mogu zaključiti da je došlo do grešaka. Međutim, te greške nisu dio dizajna. Primjer koji ste naveli sa Ministarstvom obrane i sa invalidima koji su iz HVO-a, to niste naglasili, je primjer koji ima ogromne proračunske implikacije. I zato je, koliko je meni poznato, određena odluka morala biti donesena. Ne protiv vas, nego u zaštiti hrvatskog državnog proračuna od jednog malog broja ljudi i njihovih agenata koji su imali dizajn
da Hrvatskoj državi uzmu 100 milijuna kuna. Ne vi gospodine Klem, ne vi gospodine Treščec ili gospodine Jukić, nego odvjetnici. I morate štititi državu. Moram štititi i mirovinu onog koji prima 2000 kuna i svih onih koji su korisnici državnog proračuna, jer takvih je u Hrvatskoj mnogo. Tu nema nikakvog animoziteta, a najmanje prema ljudima iz Bosne i Hercegovine koji su branili Hrvatsku na isti način kao njih dvojica i vi. I koji imaju određena prava. To su naši sunarodnjaci. Ali moramo u nekim stvarima biti jako oprezni. Nema ništa osobno. Želi li se još netko od gospode uključiti? Ja bih samo, gospodine predsjedniče, ja bih vam odgovorio na to. 17 godina ti ljudi su ostvarivali pravo u Republici Hrvatskoj prema zakonima Republike Hrvatske. Upozoravali smo da li će se to odnositi na njih, rekli su nam neće. Nakon 17 godina donese se odluka da više ne mogu ostvariti to pravo. 2 godine nismo postigli dogovor, ti ljudi trebaju živjeti. Vi ste rekli ovo sada, da, jako lijepo ste to rečeni, razgovarali smo sve, ali mi ne možemo čekati, ljudi nam svakodnevno umiru. Mi ne možemo čekati da vi donesete rješenje neko. Ministar će to objasniti, ja sam o tome, dakle ovdje imate u razgovoru sa mnom prednost, što koliko god se ja zanimao za neke stvari, vi ćete znati bolje, detaljnije, jer se time bavite i to živite, i ja vam neću kontrirati ni u čemu. A ministar će samo reći ono što je napravljeno. Gospodin Jukić. Evo ovako, ja bih počeo, zahvalio bih se svima vama što ste nas primili na razgovor nakon 225 dana prosvjeda u Savskoj. Poštovana gospodo, imamo, evo ministar Matić, gospodin Matić, zna, objavljen je registar branitelja dolaskom vaše vlade na vlast. To je bio jedan revolucionarni projekat gdje smo se i mi iskreno nadali, spominjalo se 150.000 lažnih branitelja. Mi smo se iskreno nadali da će se pronaći ti branitelji, da ćemo moći pomoći ljudima koji nemaju nikakva prava ostvarena, kojima je ugrožena egzistencija, koji su oboljeli, ne mogu raditi, primaju ili ne primaju čak ništa. Zanima nas šta je napravljeno po pitanju registra branitelja, koliko mi imamo to lažnih branitelja, da li ih ima više, da li ih ima manje. Šta je resorno ministarstvo napravilo u cijelom tom periodu? Koliko znamo, nije ništa. A tako isto obećali ste, ako se sjećate, da ćete napraviti registar agresorske vojske kad ste predstavljali registar branitelja. Jako puno problema ne bi ni bilo da je napravljen registar agresorske vojske. Ne bi bilo mirovina iz SAO Krajine, takozvane, ne bi mogli ostvariti neka prava jer nisu zaslužili to, jer su ti ljudi izranjavali nas, pripadnike, evo, invalide i gospodina Glogoškoga i mene i tako dalje. Očekivao sam jako puno od vas, gospodine Kotromanoviću, i vas, gospodine Matiću. Razumijem da premijer ne razumije neke stvari jer nije sudjelovao u cijeloj toj priči, ali od vas sam očekivao da ćete ipak jako puno problema riješiti i pomoći hrvatskim braniteljima. Zanima me kao predstavnika braniteljske populacije jednog dijela, šta je sa registrom agresorske vojske, kad ćemo ga vidjeti, dokle je došlo s njim se, kad će biti napravljen? Recite. Osim ako vas nisam prekinuo. Recite, zanima me. Završite u stvari, ispričavam se, ali ja ću vam odgovoriti na to pitanje jer je... Dalje, imamo kohezijski plan 2014-2020. godina gdje ste vi, gospodine ministre, sudjelovali u izradi tog plana, ako se sjećate, gdje se ne spominje Domovinski rat, gdje se spominje nekakvi sukobi na ovim prostorima, gdje se ne spominje agresor, ko je izvršio agresiju na Republiku Hrvatsku. Znači, mi ne znamo po tome, a ti dokumenti su išli prema Europskoj uniji. Zašto se želi izbjeći tko je izvršio agresiju na Republiku Hrvatsku? Jer mi dobro znamo tko je izvršio agresiju na Republiku Hrvatsku. Ti ljudi su nosili petokrake 1991. godine i u Vukovar, ako se sjećate. Vi ste bili tamo
gdje god smo bili i nosili su kokarde, bili su četnici. Zašto časnici u vojarni u Vukovaru ne smiju djeci reći ko je agresor, ko je izvršio agresiju u Republiku Hrvatsku? To je vaš projekat, ako se sjećate, koji ste vi i koji ja podržavam. A zašto ne reći našoj djeci istinu? Meni to nije jasno. Niti je jasno hrvatskim braniteljima. Mislim da bi morali svi znati pravu istinu. U školskim udžbenicima se najmanje uči o Domovinskom ratu. Zašto? Zašto moja djeca i djeca mojih kolega nas pitaju? Mi više ne znamo, imamo 2 datuma kad je počeo Domovinski rat, kad je završio. Zašto ne govoriti istinu o Domovinskom ratu? Jer Domovinski rat je temelj ove zemlje. Mi podržavamo i antifašistički rat, ali ne možemo, ali smo svjesni da smo se borili protiv jednog srbo-četničkog fašizma. A nas se naziva fašistima, militantima, svakakvim pogrdnim imenima, pa mene zanima da li stvarno, čuli smo od vaših stranačkih kolega, ja ne bih želio ulaziti u politiku, mi tu nismo iz političkih razloga, mi smo tu jer tražimo rješenja za hrvatske branitelje. Da li se vi ograđujete od tih izjava kad nas nazivaju militantima i fašistima i ne znam nekakvim pogrdnim imenima? To me evo zanima. I na kraju, recite, i rekao vam još, što se tiče nerada, mi smo došli, evo ja bi morao se vratiti samo jedan detalj. Kad je počeo prosvjed u Savskoj 66, ovo su sve problemi koje će još navesti i kolega Treščec, jer je to nerad i nerazumijevanje prema hrvatskim braniteljima. Omalovažavanje hrvatskih branitelja. Ja bih želio, i to je moja želja, da mi kao suborci nađemo rješenja i da se borimo za pravdu, jer smo se borili za pravdu da imamo lijepu hrvatsku zemlju, a ne da nas omalovažava netko. I na kraju bi vas zamolio, gospodine premijeru, da pozovete sve skupine obespravljene i razgovarate ovako kao s nami. Civilne strukture, ne mora biti vojna, braniteljska, jer sa razgovorom ćete puno postići. Hvala vam lijepo. Ali mislim, kad govorimo o obespravljenima, to niste vi. Vi niste ni privilegirani. Vi imate svoj status u društvu. U Hrvatskoj ima i obespravljenih. Ima ljudi za koje se država ne može dovoljno pobrinuti, ni jedna, a oni sami su u nevolji. I tu se vidi i socijalni i kršćanski duh svakog društva. Ali da vam odgovorim, da vam probam odgovoriti na pitanje o registru agresora. Vi ste vidjeli što se događa kad se ja kao hrvatski premijer usudim komentirati Oluju, neke hrvatske generale koji su oslobođeni u Hagu, oslobođeni na kraju, i na kakve reakcije druge strane, pod navodnim znacima druge strane, i susjedne države to nailazi. I šta se dopuštaju neki ministri u toj vladi. Ja bih sad mogao tu situaciju zaoštravati, pa tukom na utuk. Ali ostaje ono ključno. Hrvatska je slobodna. Hrvatska uz sve svoje probleme nikada nije bila jača i neovisnija od svojih susjeda, a najviše od onih koji su je 1991. godine njezinim novcem i njezinim oružjem napali i njezinim granatama vas ranili i učinili invalidom. I to stalno moramo vidjeti. To su govorili neki od hrvatskih generala kad su izašli iz Haga. Rat je gotov. Zna se tko je pobjednik, a zna se tko je izgubio. Mi smo izgubili 10 godina, ali smo dobili 30 dobijajući državu. A ona druga strana je izgubila 20 godina i neki od njih su još uvijek tamo. Ja ne mogu pomoći u sastavljanju, niti itko od nas može, u sastavljanju registra agresora, jer to je riješeno i to je osobno riješio predsjednik Tuđman kroz postupak pomirbe i oprosta onima koji su sudjelovali u pobuni protiv Hrvatske države. A takvih je bilo jako puno, jer je srpski narod, naročito sa one strane linije razdvajanja, bio tamo. To se ne može promijeniti. Ili ćemo graditi moderno društvo, novo društvo, ili ćemo biti pravedni i velikodušni u pobjedi, i vi koji ste tu pobjedu oružjem ostvarili, i neke stvari oprostiti i ići naprijed
naprijed. Zna se tko je dobio ovaj rat. Nije ga dobio Mile Mrkšić. Nije ga dobio Mile Mrkšić. Dobili ste ga vi, dobio ga je on, koji ja mislim, ja ne znam koji ministar branitelja do danas je bio čovjek koji je jedan od vas, sa punim pravom te riječi. Svaka čast onima ranije, i muškarcima i ženama. Ovo je prvi čovjek koji je bio vaš supatnik, koji ima nekakvu reputaciju. Gospodine O premijeru, ministru, samo malo, dakle, tu bih sad stao i sad ću dati riječ svom ministru, odnosno gospodinu Trešicu, da idemo redom. Dakle, ovo, nadam se da nisam ni u koga od vas upirao prstom. To su realne, molim, dobro ste rekli. to su realne stvari, dakle, dobili ste rat, ljudi. Mi nismo ovdje došli da razgovaramo ko je veći branitelj i manji. Znači, Ali gospodin Jukić je otvorio to pitanje, u redu. Ali Registar adresorske To je vojske. posao DORH-a. slažemo se s tim, ali DORH-a da nađe ratne zločince. ministar Matić je to predložio. Znači da opet njegova riječ pada u vodu. Gospodin Matić je to Znači, predložio. On ima Pavlov jako sve dobre drugo. namjere, Da, pa onda zato recite- što je jedan od vas. Recite da ono što on Nekad kaže te nema namjere težinu. nisu realne. Razumijete, dakle, kako? Gospodin Matić predložio da Mi će smo napraviti bili registar adresorske vojske. velikodušni i neke stvari smo oprostili. Bili kršćani ili ne, katolici ili ne, židovi, muslimani. To je ljudski. Vjernici ili oni koji ne vjeruju, ili vjeruju u nešto drugo. To je ljudski. Jer smo to dali slabijima od sebe. Nadam se da se sad neko neće na drugoj strani naći uvrijeđen pa galamit, slabijima od sebe. Koji su bili slabiji, koji su se preračunali, koji su griješili. Gospodine premijeru, evo ja ću samo iskoristiti jedan trenutak kad se pričamo o tim koji je bio u kakvim sukobima. Pa zato mi, hrvatski branitelji, borimo se za naše prijatelje i suborce, i Bošnjake, i Srbe, i ostale nacionalne manjine, koji nažalost nemaju ni hrvatsko državljanstvo. Hrvatski su branitelji, imaju preko 1000 borbenih dana. Hrvatska država im nije dala jedno dostojanstvo. I to je ono što mi želimo razgovarati. To je ono što smo htjeli s vama riješiti. Međutim, ne možemo te ljude puštati. Njihova se djeca školuju. Njihovo dijete nema papir da je hrvatski državljanin. Ko je zaslužniji od hrvatskog branitelja, bez obzira da li je on Bošnjak, Njemac, Srbin ili bilo ko drugi? Da li je jedan sportaš, kulturni djelatnik, zaslužniji da dobije hrvatsku domovnicu od jednog hrvatskog branitelja? S vama i tu sam otkrio cijeli niz nelogičnosti, neću reći Znate za koga sam jedino, od kad sam premijer, intervenirao i rekao ta osoba će biti hrvatski državljanin? Za Garija Kasparova. Svjetskog prvaka u šahu koji je 1991. godine kao Rus i ruski Židov i Armenac ovdje dolazio, bio je svjetski prvak i pokazivao je šaku svima onima, pa i ruskoj politici sovjetskog toga. Tako pomozite. Nikad nikome drugome, dakle. A onda vidim, dakle, da se državljanstvo, nije to protuzakonito, nego je to besmisleno. Evo ga, kucate na otvorena vrata, ali ja ne mogu ići konkretno od slučaja do slučaja. Kada me zaustavi učiteljica u Gunji i žali se da nema posao, da je kriva politika, ja kažem, bavite se politikom na pošten način, mijenjajte to. Ovo o čemu sad razgovaramo je politika. Vi niste politikanti, ovo nije stranačka politika, ovo je javna politika, ovo je društvena politika. Ovo su pitanja od vašeg interesa. Ali s ovim prosvjedom smo jačali poziciju gospodina Matića. Gospodin Treščac. Evo, hvala lijepo. Očito ovo što ste pričali o nama braniteljima da imamo svoje mjesto u društvu, očito je da nemamo. Barem mi PTSP-ovci, mi smo izgleda branitelji drugog reda i mislim i Đuro i Josip i Jukić sve su rekli, da se ja ne ponavljam, ja ću se bazirati na PTSP i drago mi je što je ministar isto moj PTSP-ovac, samo nema sluha za nas, u tome je stvar. Prije 3 godine uputio je poziv da pošaljemo prijedloge za izmjene i dopune zakona. Nažalost, do dana današnjeg ja nisam dobio nikakav odgovor. On i sam zna što nas muči. Muči nas famozni rok, 31. prosinac 2005. godina, zadnji dan za predaju prijave za zahtjev za status ratnog vojnog invalida. Je li tako, gospodine Matiću? Do dana današnjeg nisam dobio poziv. On i sam zna, PTSP je bolest koja ne može vam neko zabraniti da do petka se možeš razboliti, u subotu više ne. Je li tako? Zašto je ovaj prosvjed bio? Prosvjed je biti kap koja je prelila čašu nama, PTSP-ovcima, to je ta famozna izjava pomoćnika od gospodina Matića, gospodina Glavaševića, gdje je rekao u Vukovaru, ne znam, mislim da je 9. mjesec, kako to da hrvatski branitelji
su oboljeli od PTSP-a, da boluju od malignih bolesti, a suprotna strana ne. Znači, on je sam izrazio sumnju u nas, da praktički, ajmo reći kako novinari se naziva, da smo glumci, da smo, ne znam, šalatani i tako dalje. Vidjeli ste sami tijekom prosvjeda, čovjek se samo zapalio. Prosvjed na Markovom trgu, čovjek je htio skočiti sa krova zgrade. Kad se nešto tako dogodi, onda se ozbiljno o tome počne pričati i ozbiljno se, ajmo reći, dan, dva o tome razgovara i u ministarstvu i novinari govore kako smo jadni, kako smo bolesni, kako treba o nama voditi računa. Kad se ugasi kamere, opet sve po starom. Meni je jako drago tu što gospodin Matić sve ovo zapisiva, znači ipak nas sluša ovaj put, jer do sad nas nije slušao i meni je to žao. Mislim, dobri smo si bili i prije nego što je postao ministar. Sad nismo se isto i svađali, ali ne znam u čemu je problem. Mislim, poznajemo zajedno jednog američkog vijetnamskog veterana Johna Blema, čak si mu pisao predugovor za knjigu. Znaš kada su njemu priznali PTSP? Nakon koliko godina? Nakon 27 godina. Zašto se u Hrvatskoj to ne radi? Struka je rekla PTSP postoji i nakon ovog famoznog datuma. Vi ste vjerojatno u pravu. A jesam u pravu. Da, to je bilo prije 9 godina. Tadašnja vlada je pod pritiskom javnosti zbog zlouporaba, ne znam od čije strane, odlučila podvući crtu. Dakle, tu govorimo o ljudima koji imaju dijagnozu stresnog poremećaja. Imate pravo, mislim, to je nešto što može, ako se pravilno dijagnosticira, nastupiti za 40 godina. Evo, ne znam, vidjet ćemo, ne znam. Ja sam uputio dopis gospodinu Matiću, ja još danas nisam dobio odgovor. Znači, to je ignorancija. Ignorirana. Dakle, prije 10 godina je podvučena crta, Znam, to je bila jedna druga vlada. Gospodine premijeru, mi smo sa svakim ministrom ili ministricom mogli razgovarati. Ja sam bio jedanput kod ministra Matića na sastanku, od sat vremena sastanka, on je 55 minuta govorio meni svoje probleme. Znači, i vi ste s njim razgovarali, to ne jedno. Mislim, on je s menom razgovarao. A sa mnom je razgovarao 20 puta na ove teme. Ali recite premijeru, recite šta kažete na onu famoznu izjavu gospodina Glavaševića, gdje on do dana današnjeg nije ispričao se barem. Je li on to baš tako rekao? Je, tako je rekao. Ima snimka, sve, je. A mislim, to Fred zna. Kako ga ja znam, mislim to, da bi baš on rekao s takvom namjerom. Gospodine premijeru. On sa takvom obiteljskom poviješću. Ali ja ga sad ovdje neću ni napadati ni braniti. Ja ga ne napadam, ja samo govorim što je rekao. A najgora stvar je što gospodin Matić nakon toga izjavljuje, on ipak mlad i neiskusan znanstvenik. Pa čekajte malo. Pa šta je ovo, igra neka? Pa to je vlada, ministarstvo. Pa zaposlite nekog iskusnog, stavite ga, a ne nekog neiskusnog. Vi kad idete danas se zapošljavati negdje, ne znam, u državnoj službi, traži od vas, ne znam koliko, 10 godina radnog staža, iskustva. Jel' tako? Dobro. Gospodin Glavašević, o njemu govorimo, je pomoćnik ministra. Da. To je politička dužnost, nije visoka politička, ali dakle, to je visoka upravno politička dužnost. I on odgovara svom ministru, odgovara meni posredno, kao i svi članovi vlade. I ja sam ga pitao šta je to bilo, jer znate, prednost ovog našeg razgovora je što je otvoren za javnost, ne možemo svaki puta ovako, ne samo s vama, nego ni s kim, i što nema prostora za ovakvo ili onako tumačenje. Glavašević je rekao nešto što je bilo vrlo nespretno, na način da je to kasnije prenošeno, interpretirano kroz stoljeća kao neki svetački tekstovi. Šta on stvarno rekao? On će još jednom javnosti objasniti, ali činjenica da se s takvim stvarima ne igraš, jer te vrlo lako mogu, ali ne očekujem, dakle, ne mislite li vi da bi čovjek koji je toliko propatio, koji ima takvu traumu iz Vukovara iz 1991. godine, se s tim baš tako olako zezao? Ja mislim da ne bi. I mislim da je bio možda preotvorenog srca i predirektan, ali okej. Evo, sad molim ministra, izvolite. Svim problemima ovdje koji jesu, a velika zainteresiranost svih predstavnika braniteljskih udruga, kao što smo vam mi sada iznijeli ovdje, ja bih zamolio, naravno,
nakon što gospodin Matić i gospodin Kotromanović kažu sve ono što imaju, jedan konstruktivan sastanak još, znači ovakav radni, gdje ćete biti vi nazočni sa svim predstavnicima udruga na državnoj razini. Jer vi morate biti taj koji će pokrenuti to, vi morate ponovo biti taj koji će dati svima njima tu nadu, tu poruku da ste zainteresirani za razgovor i da ste zainteresirani za rješavanje problema. Vi smatrate da meni kao političaru, predsjedniku SDP-a, prema kojem jedan dio ljudi u Hrvatskoj ima i određene predrasude, odgovara bilo kakva tenzija ili nesporazum sa braniteljima? Sve suprotno. Ali postoje određena pravila u državi, postoje zakoni, možda smo katkad i malo kruti. O ovome što ste predložili ćemo razgovarati, on je tu 24 sata dnevno. Ne samo formalno, nego i mentalno, jer znam kako to proživljava i koliko mu je stalo do toga i koliko ga neke stvari pogađaju. On je s ove strane, cijelo vrijeme. U rovu sa vama ako treba. Ja sad ne očekujem da ti ideš u stoljeća 7. Da kažeš ono što je bitno, dakle da ne ulazimo u bilo kakvu polemiku ili prepirku, nego da vidimo, ima stvari, dakle, od ovih koje ste vi rekli, koju prosječno informirani ljudi u javnosti ne razumiju. Ne znaju. I nakon ovog razgovora neće znati. Ono što je bitno je da vide dobru vjeru. Samo to. I proračun. Dakle, vaš proračun smo čak malo, proračun ministarstva, malo podigli ove godine. Njemu je smanjen za obranu. Niko od nas nije tražio materijalna prava. Ali gospodin Glogoški je govorio o materijalnim pravima, ima pravo na to. Ima pravo na to. Samo da se poštuju zakoni. I bit će grešaka, ubuduće će biti grešaka u rješenjima. Gdje je birokracija, tu su greške. I ljudi će se osjećati zakinuti, prevareni, ogorčeni. Ja ne mogu jamčiti da sutra počinje novi svijet. Ali da nastavljamo sa jednim konstruktivnim odnosom u kojem odgovaramo svima. Reći ću vam na kraju još jednu stvar. Mada to niste spomenuli, pa možda ne bih trebao ni ja. A to što niste spomenuli, to cijenim. Dakle, Ustavni zakon o pravima bilo koje društvene kategorije, mislimo da nije dobro rješenje, da nije dobro za Hrvatsku. Inače, o tome se ne razgovara u Vladi, nego u Saboru. Dakle, branitelji, svaka Vlada će na kraju morati politički donijeti odluku koliko može, a koliko ne može financijski. Koliko će povećati ili možda smanjiti. Nadam se da više krenuo oporavak, nećemo razgovarati o smanjivanjima, nikakvim smanjivanjima. Ali doći će mi onda umirovljenici iz rada, prvi stup, kojih ima sve više i više i više i više, koji primaju male mirovine. I politički će mi reći ja hoću Ustavni zakon o pravima svih hrvatskih umirovljenika. Kako da kažem ne? Kako da kažem ne mladeži koja je još uvijek nedovoljno zaposlena? Ako zatraže da donesemo Ustavni zakon. Dakle, ja mislim da je Hrvatska sa ustavnim zakonima svoje rekla. Nama trebaju zakoni i poštena vlast koja će ih provoditi. I to je sve. Jer sutra ili preko sutra ili zako sutra će biti netko drugi na vlasti. Taj netko mora odgovarati hrvatskim ljudima za izvršavanje i projekciju proračuna. Ne može naslijediti zabetonirano stanje. Odgovara i vama. Pa će vam objasniti zašto vam je zadržao prava, objasnit će drugima zašto vam je povećao prava ili će morati reći gle moram smanjiti 5%. Ali to je, inače hrvatska Vlada nema smisla. Upravljat će s nama iz Bruxellesa. E vidite, zbog toga nismo ušli u Europsku uniju. Protiv toga ću se ja boriti. Svaka čast Bruxellesu, ali ovo je Hrvatska, ovdje vlada hrvatska vlast i Hrvatski sabor. I većina koja je u njemu. Znam, možda je ovo malo preemotivno, ali to zaista tako vidim. Izvoli, Fred. Hvala lijepo gospodine predsjedniče, hvala vam dragi branitelji što ste došli na razgovor i sad kad sam vas sve saslušao moram izraziti i zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Zadovoljstvo što smo konačno sjeli razgovarati, a nezadovoljstvo jer ovi problemi nisu trebali uopće doći do premijera, to je vrlo lako i jednostavno rješivo. Najveći dio problema koji ste vi iznijeli i dopustit ću si samo u par rečenica odgovoriti na svakog od vas što ste ovo odgovorili, pa bi onda nastojao što brže taksativno nabrojati neke stvari. Dakle, gospodin Klem, samo da ne ostane u zraku, za generale ne možemo podržavati ratne zločince, dakle ja sam rekao da državni dužnosnik ne može davati izjave prije pravomoćnih presuda. Što se tiče državljanstva,
branitelja koji su bili u Hrvatskoj vojsci tijekom Domovinskog rata. Radi se mahom o državljanima Bosne i Hercegovine koji traže naše državljanstvo. Dakle, treba podsjetiti da je rat bio prije 25 godina, ali evo, Fred je potpisivao unazad, za vrijeme svog mandata, najmanje 20-30 državljanstava preporuka Ministarstvu unutarnjih poslova za državljanstvo. Što se tiče gospodina Glogoškog... Ja recimo, ja ne znam za to. Samo To je stvar povjerenja. Ne znam za to. Dakle, na te stvari ne utječe. Mi to radimo. Kad sam postao ministar hrvatskih branitelja, moja prva rečenica je bila da su sve branitelje volim jednako, ali da su mi prioritet 100% invalidi Domovinskog rata i djeca poginulih hrvatskih branitelja. To je bilo prije 3,5 godine, to je sigurno i danas, što ću vam i pokazati. Što se tiče 100% invalida, odlaska na liječenje, odlaska u toplice, bar u komoru, dovoljno je da nas zovu. Koliko treba vremenski odavde do Krapinskih toplica, toliko branitelj čeka da bude smješten u toplici. Što se tiče gospodina Jukića, molim vas na njegovu izjavu da ću objaviti registar agresora, molim vas da to pronađete i evo, to je jedan dobar razlog da ja dam ostavku. Pronađite tu rečenicu, a ja ću vam citirati, ja se sjećam. Dakle, nemam registar, kad smo objavili registar hrvatskih branitelja, nemam registar agresorskih vojnika, ali nemam ništa protiv. Dapače, zalažem se. Objavite registar, objavite. Da, zalažem se. Registar korisnika poljoprivrednih poticaja, registar studenata, registar ne znam koga i ne znam čega u ovoj državi nema tajni. U Ministarstvu branitelja, od kako sam ja na čelu, nema niti jedne tajne, sve je dostupno i sve je vidljivo na web stranicama. Samo malo. Dakle, registar agresora. Gledajte, dakle, znam ja da vas to smeta. Međutim, mi smo još u vrijeme pokojnog predsjednika Tuđmana te ljude abolirali. Dakle, onaj tko se s oružjem pobunio protiv Hrvatske države, a nije počinio zločin, a takvih ima desetke tisuća, neki su i u politici danas, su naši sugrađani. Odgovaralo to vama, meni? Gledajte, ja to ne mogu promijeniti. Ne mogu to promijeniti i to moramo prihvatiti. Nema popisa. Nema popisa. Dakle, ti ljudi bi inače bili proganjani. DORH bi pokrenuo postupak protiv desetaka tisuća ljudi. Kako bi ta država izgledala? Preko nekih stvari smo morali preći ljudski i zatvoriti oči i da ne kažem još šta. I to je tako. U takvoj zemlji živimo. I zato smo mi jedina članica Europske unije čiji premijer sjedi u zgradi koja je bila bombardirana prije 25 godina. Svi premijeri. Nijedni drugi. I ne mogu razumjeti naše probleme. A ja nisam bio tada kad je bombardirano i nisam bio životno ugrožen. Ali ja slijedim i nosim tu zastavu i slijedim duh te vlasti i te politike. I HDZ-a. One hrvatske branitelje koji su možda lažni, invalidi koji su lažni branitelji, a one koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku nećemo proganjati, po vašem ispadne tako. Ne, to je puno starije od mene. Institucijama ove države njih nećemo proganjati i oni će moći ostvarivati prava iz proračuna Republike Hrvatske samo zato što netko kaže oni su abolirani i mi ne možemo. Gospodin Vidović na Odboru za ratne veterane rekao nećemo sada raditi popis građana. To nisu građani, to su oni koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku i dužnost institucija ove države da tim ljudima onemogući da na osnovu toga što su sudjelovali u agresiji ostvaruju prava iz proračuna Republike Hrvatske. To tražimo, ništa drugo. To vam ne mogu obećati. Dakle, ne dajem obećanja velika, to vam ne mogu obećati. To je nešto što je zacementirano. Od vlasti napraviti registar agresorske vojske? Nitko. Nema registra, dakle to su njihovi registri. Da nisu abolirani, naše državno odvjetništvo bi ih krenulo tražiti jednog po jednog. Dan danas bi se time bavili i svi bi bili odgovorni ne za ratni zločin, nego za pobudu. E sad, predsjednik Tuđman je bio dovoljno iracionalan, malo i pod pritiskom, u to vrijeme da kaže, Hrvatsku ne vodi nikamo. Ne vodi nikamo. Nema zemlje koja bi se s tim mogla nositi. Pogledajte što su radili Njemci i Francuzi nakon rata. Pogledajte Kurta Waldheima. Čovjek je bio glavni tajnik UN-a. Glavni tajnik Ujedinjenih naroda. Da bi se ranih 80-ih otkrilo da je služio u Wehrmachtu. Pa je li bio ovo ili bio ono. Svijet je kompliciran, na nama je da ga učinimo što jednostavnijim. Nema idealnih rješenja. Molim vas. Da damo svoj doprinos. I dalje ćete
Znači ono što mi želimo, tražiti one koji su lažni branitelji, i dalje će se tvrditi da za najteže hrvatske ratne vojne invalide nema mjesta u proračunu jer nema novaca za njih, što piše i zapisnicima, ali ćete istovremeno, ja vas molim, nemojte to dozvoliti. Nemojte dozvoliti da se dogode oni koji su sudjelovali u agresiji, da na osnovu toga ostvaruju prava iz nekih zakona u Republici Hrvatskoj. Gledajte, evo sad me mislim, hvatate me na tankom ledu, ne mogu vam odgovoriti na to. Fred, izvoli, sad bi dao njemu, evo, njega jedino grežemo. Mjenica je, mjenici Đuro su to ratni puteva. Ja isto imam prijatelje, hvala Bogu, koji svi mi u Ministarstvu obrane, MUP-u, svugdje. I ja sam isto na provjeri. Pa provjeravajte, Bože mili, pa šta nas tamo maltretirate? Ko to radi? Čemu? Ko radi? Pa recite koliko ste djece zaposlili kad ste rekli da ste vi za djecu? Recite. Polako. Mogu ja sad govoriti, sve sam stvarno vas pozorno slušao, bilježio. Sad ćemo, sve polako. Evo, na kraju nismo jedna rečenica, dakle, neprijateljski vojnici koji su sudjelovali u pobuni na Republiku Hrvatsku su abolirani. To je čin milosti pobjednika nad poraženim. Što znači da nijedan neprijateljski vojnik nema iskaznicu da je aboliran. I on je aboliran do onog trenutka dok ne utvrdimo da je počinio ratni zločin, a tada potpada pod zakone Republike Hrvatske. Toliko o tome. Gospodin Trešćec zna da izmjena i dopuna zakona iz 2005. je zaustavila pravo na... Da, iz 2005. 10 godina prije, je zaustavljeno na 30.000 oboljelih i umirovljenih na temelju PTSP-a. U današnjoj gospodarskoj situaciji, da je to produženo, svi 500.000 branitelja bi bilo na temelju toga u mirovini. Apsolutno se slažemo s tim, dakle, nas dva nismo ni liječnici, ali smo pratili to da se PTSP može javiti i 30 godina nakon rata i nikome u ovoj državi nije zabranjeno liječenje, liječenje omogućavamo, radimo razna istraživanja i sve, ali se na temelju toga više ne odlazi u mirovinu. Evo, ako sad mogu početi ovaj svoj... Ne, stanite, pustite, dakle, da ministar... Moram reći od prije brojke govoriti. Gledajte, prosite, molim. Ministarstva... Mi smo... još do meni HDZ-a, znači do 2005. 13.228 branitelja je bilo oboljelih od PTSP-a, znači sa statusom RVI-a. Dakle, pokušavam skratiti, to su ovi izravno, a ovi imaju i objedinjeno uz neko ranjavanje. A uz neko ranjavanje, evo, sad ću nastaviti, ih ima još 5.332, znači to je sve ukupno 18.500 branitelja, znači nije 30.000. To su podaci Ministarstva branitelja. Dobro, ok. Sad molim vas da ministar omogućite. Ok, ali neka istinu govori. Dakle, Ministarstvo branitelja je raspolagalo na početku ove godine prema proračunu sa 928 milijuna kuna. Nakon ovoga smanjivanja koji je bilo 1.300.000.000, nas je dopalo još da smanjimo samo 16 milijuna i 400, što je za ministarstvo jako teško za izvršavanje svih zakonskih obaveza. Za informaciju hrvatskoj javnosti, 99,62% našeg proračuna su trajna prava, zadana prava, a svega 0,38% je mogućnost nekakve kreacije. Nakon ovih smanjivanja nama u stvari još nedostaje 9 milijuna, međutim ministarstvo će unutarnjim preraspodjelama postići da to sve bude ispoštovano. Što se tiče onih zahtjeva da Zakon o pravima hrvatskih branitelja bude ustavna kategorija, treba reći da Ustav jasno spominje u članku 58. stavak 3 o hrvatskim braniteljima, deklaracija o Domovinskom ratu u točkama 5 i 7, a ono što je najvažnije za provedbu i za mene kao ministra, a i za branitelje, Ministarstvo branitelja je u 2012., 2013., 2014. u potpunosti ispoštovalo sva prava koja proizlaze iz Zakona o pravima hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji, što je potvrđeno jednoglasnim prihvaćanjem izvješća Odbora za ratne veterane Hrvatskog sabora 2012. 2013. Naš zakon je inače lex specialis. I ja ću sad pokušati samo taksativno. Za vrijeme moga mandata donesene su 3 izmjene i dopune Zakona o hrvatskim braniteljima, 26 isključivo afirmativnih i pozitivnih članaka prema hrvatskim braniteljima. Želim ovdje isto tako hrvatskoj javnosti reći da sam na neki način varao svoju vlastitu vladu, jer svaka afirmativna točka košta. A ja kao ministar kad donosim te izmjene i dopune moram potpisati obrazac o fiskalnom učinku. Svaki put napišem da to ništa ne košta. Svaki dobar dan košta. Svaki rečeno dobar dan košta. Međutim, to što je dopušteno ministru branitelja u ovoj vladi, to nijednom drugom ministru sigurno nije dopušteno. Objavili smo registar hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Najbolji
potez koji je hrvatska Vlada mogla napraviti kao znak zahvalnosti prema hrvatskim braniteljima. Kasnije ću objasniti ovaj dio o kojem je govorio gospodin Jukić. Jačanje prava prednosti pri zapošljavanju i uvođenju prekršajnih sankcija. Znači, pojačali smo kazne prema odgovornim osobama u javnim državnim poduzećima. Vaš je prigovor da ne, mi smo poslali u protekloj godini 175 preporuka za zapošljavanje djece hrvatskih branitelja tamo gdje su imali prednost. Nažalost, postoje, nakon što se pobroje svi bodovi prilikom zapošljavanja, postoji onaj lukavi dio u kojem je intervju. I tamo gdje je namješteno za nekog drugog na intervju mu da 5 bodova, djetetu hrvatskog branitelja da 4 i doviđenja, dijete je otpalo. Pitanje koliko u Ministarstvu branitelja radi hrvatskih branitelja izravno ili neizravno povezani sa Domovinskom ratom, preko 50% ljudi tamo radi. Dobio sam prigovore, u kabinetu radi nekoliko ljudi, mladih ljudi koji su isto vezani obiteljski uz branitelja, neki nisu, ali to su djelatnici koji su zaposleni po principu revolving door, odlaskom mojim odlaze i oni. To nisu službenici, to su ljudi koji rade na par godina tamo. Osnažili smo rad braniteljskih socijalno-radnih zadruga. To je nešto najbolje što se dogodilo hrvatskim braniteljima nakon Domovinskog rata. Ponos, nažalost, svega ih je 10.000 u to uključeno. Najbolji su dio braniteljske populacije. Stambeno zbrinjavanje. Povećali smo, subvencionirali kamatnih stopa. Uveli smo stambeno zbrinjavanje za hrvatske dragovoljce, što do sada nije bilo, i to dragovoljci koriste. Dakle, dragovoljci koji nemaju status hrvatskih ratnih vojnih invalida. Hrvatski branitelji su povijesno značajne osobe. Više se ne može dogoditi da hrvatski branitelj koji umre da ga se izbaci s groblja. On je proglašen povijesno značajnom osobom, lokalna zajednica i groblja su dužna brinuti o njima. Pravo na sklapanje nove bračne ili izvanbračne zajednice. O tome smo puno govorili. Međutim, ovdje je spominjano, radilo se o 2 slučaja. Stvarno je bila pogreška u pravnoj službi koji su napisali da zakon vrijedi retroaktivno. Zakon vrijedi od dana donošenja. I bila su 2 slučaja. To je pojedinačno. Ministarstvo zdravlja i obrazovanja je, to se javila ta 2 slučaja, ona su ispravljena, vraćena su nazad. Povoljniji uvjeti za obiteljsku mirovinu udovica hrvatskih ratnih vojnih invalida. Ostvarivanje statusa hrvatskog branitelja koji su samovoljno napustili postrojbu. Dakle, imali smo branitelje koji su nečasno otpušteni iz Hrvatske vojske. Oni gube sva prava. Međutim, greškom vojske ili nešto, oni su dizani u Oluju ili Bljesak. Mi smo rekli da im priznajemo ono što su časno odslužili. Memorijalni centar Domovinskog rata Vukovar, kasnije ću nekoliko rečenica reći o tome. Seksualno nasilje, međunarodnu konferenciju smo uradili. Projekt Jedna slika iz Domovinskog rata. Modernizirali smo priču o hrvatskim braniteljima, pišu knjige, snimamo filmove. Prekoredno stambeno zbrinjavanje. Mi više objavom registra branitelja nemamo pred Ministarstvom branitelja ljudi koji bi nešto razgovarali o stambenom zbrinjavanju. Nema razgovora, postoji jedinstvena lista, a prekoredno mogu ići oni koji prođu proceduru u kojoj je moj potpis 7. u nizu. Stipendije. Evo i Josip je dio Fonda za hrvatske branitelje. Nažalost, nemamo sredstava koliko bi htjeli da imamo iz dividendi da bi mogli stipendirati svu djecu. Međutim, o tome ćemo isto. Hrvatski dokumentacijski centar Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini. Sve prethodne vlade su se kunile u naše prijatelje, suborce, braću iz Bosne i Hercegovine. Samo je ovo ministarstvo u 3 godine po 500.000 kuna podržalo rad dokumentacijskog centra, nešto što je pandan ovom centru koji vodi doktor Nazor. Dodjela dionica, opskrbnine i zajamčena minimalna naknada. Pardon, samo malo. Dakle, on ne podnosi izvješće meni, on ovo govori radi javnosti. On govori javnosti, dakle nas ovdje sad ljudi gledaju. Ja nisam ništa od riječi koje ste rekli dovodio u pitanje, niti rekao da to nije istina. Ja sam vas saslušao. Izvoli. Opskrbnina je znači jednom reformom socijalnih davanja prešla u Ministarstvo socijalne skrbi i mladih. Dugo sam se oko toga premišljao i ono što branitelji kada prosvjeduju, kada ne žele reći istinu, dakle samac, svi su dobivali 1097 kuna, svi. Bio on samac ili imao 5 djece ili 10. Po novom zakonu samac dobiva 800 kuna, međutim dobije 3600 kuna jednokratne pomoći od Ministarstva branitelja što je podijeljeno na 12 mjeseci, dodatnih 300 kuna, 1100. Da skratim, 4-člana obitelj sada dobija 1920 kuna, a dobivali su isto 1100. Prava pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, o tome je bilo puno riječi, to ću pojasniti u ova 3 problema koja smo imali.
Donošenje zakona o pravima hrvatskih žrtava seksualnog nasilja u Domovinskom ratu. Najbolji zakon, ne koji je donijela ova Vlada, nego koji je donesen u Republici Hrvatskoj, najbolji zakon. Nažalost, prošao je u sjeni ovih događanja na Markovom trgu. Zakon koji su pozdravile i europske i svjetske institucije od Ujedinjenih naroda i Europske komisije. Donošenje zakona o civilnim žrtvama rata biti će doneseno i to sam milion puta istaknuo i još ću jedanput spomenuti, kao što je stavljeno i u zakonu o žrtvama seksualnog zlostavljanja, svi oni koji su bili aktivni sudionici, pomagači ili na bilo koji način sudjelovali u pobuni protiv Republike Hrvatske, na njih se taj zakon neće odnositi. Dakle, pojednostavljeno, skraćeno, dakle, postavljeni su i zaštitni mehanizmi, Ajde da samo ovo, dakle, ovo vezano uz ove odštete i ovo. Evo, sad ćemo. To je jedna priča o kojoj javnost zna nešto malo iz novinskih tekstova, a u stvari je ružna priča, ali ne u vašoj režiji, nego u režiji ljudi koji su htjeli se okoristiti Hrvatskom državom. Koliko ja to razumijem nakon ove 2 godine. Preko leđa branitelja. I nemaju veze ni s jednom strankom, nego samo s pohlepom. To je najveća stranka ljudskog roda. Dakle, donešeno je ukupno 26 pozitivnih izmjena i dopuna zakona, niti jedna restriktivna. U ovom zadnjem, pred Novu godinu, predložili smo 7 izmjena i dopuna zakona, koje su isključivo bile afirmativne, međutim na zahtjev prosvjednika povukli smo to iz procedure, također sve je jasno vidljivo. Rješavanje pitanja pripadnika HVO 100%, priznati status dragovoljca Domovinskog rata pripadnicima naoružanih odreda narodne zaštite. To je pitanje, dakle i ti su ljudi sudjelovali u ratu 1991. godine, do danas im nije bilo ništa riješeno, bilo bi s ovim. Proširiti krug osoba koji imaju pravo na prednost pri zapošljavanju. I tu smo stavili da osoba koja je zaposlena na lošijem radnom mjestu nego na ono na koje konkurira ima pravo kod toga rješavati. Omogućiti komunalno opremanje hrvatskim ratnim vojnim invalidima koji nisu kreditno sposobni. Dakle, nijedan više branitelj, gotovo nijedan više nije kreditno sposoban, svi su u nekim kreditima, dugovima, jamci, to smo ih htjeli osloboditi. Osigurati naknadu putnih troškova kod dolaska na vještačenje i ovo o čemu je bilo govora, uvođenje jedinstvenog tijela vještačenja, ništa se ne mijenja. Ostaje naš pravilnik, ostaje naša lista tjelesnog oštećenja, čak ostaju isti liječnici, samo što to više neće biti u parku Stara Trešnjevka, nego na Ksaveru. O mirovinama, kad je bilo govora, odgoda primjene toga članka, dakle, povjerenstvo je završilo svoj rad i utvrdilo je da mirovine hrvatskih branitelja neće biti dirane niti u lipu, a o tome ste govorili vi, predsjedniče Vlade, o tome je govorio ministar rada gospodin Mrsić, a ja sam to rekao. Problemi koji jesu i o kojima možemo razgovarati tehničke prirode. Udžbenike smo prebacili Ministarstvu znanosti, obrazovanja i sporta. Moram priznati da to rade malo šlampavije nego što je to radilo Ministarstvo branitelja. To se može razriješiti. Zatražio sam od ministra Mornara da mi dostavi izvješće što i kako radi oko toga. Ukoliko se pokažu mane, mi smo s dobrom voljom i dobroj vjeri predali njima taj dio nakon 20 godina rata. Ukoliko se pokažu manjkavosti, mi ćemo taj dio vratiti Ministarstvu branitelja. Kod pitanja opskrbnina, branitelji su do sada podnosili zahtjev u Ured državne uprave, ovim su im omogućeno... Samo malo, dakle, kad govorimo o opskrbninama, dakle, veliki broj ljudi u Hrvatskoj ne razumije šta su opskrbnine. To je, dakle, ministar, ako želiš govoriti o tome, dakle, reci, gospodin Glogoški je govorio o opskrbninama, to je... Radi se o hrvatskim braniteljima koji nisu radno sposobni i primali su minimalnu naknadu, znači, i Zakona o pravima hrvatskih branitelja, a znači niti su u mirovini, niti imaju invalidninu, niti njihovi članovi obitelji imaju bilo kakva primanja. U redu. Dakle, to je radi javnosti. I radi javnosti, gospodine predsjedniče Vlade, ministar je ovdje iznio da 4 člana obitelj prima 1900 kuna. Rješenje je izdano 2014. godine, 5 člana obitelj 1052 kune. Tko ovdje govori istinu, tko ne govori? Dakle, i to je objasnio, radi se o drugim faktorima koji su... Pokušavam objasniti, ja vas niti jednog od vas, stvarno vas nisam prekinuo niti jednog od vas. Pokušavam objasniti da, dakle, i druge su stvari važne prilikom donošenja odluke o opskrbnini, odnosno zajamčenoj minimalnoj naknadi. Ako ima nekakvih propusta, pa ne misle da je to namjerno napravljeno. Dakle, spominjano je ovdje i zabilježba. Mi se... Izgubili su, dakle, mi raspolažemo s novcima s kojima raspolažemo. Ne možemo, pooštrena su prava, dakle, ja se isto slažem da vlasnik Renault 4 iz 88. nije bogat čovjek. A on ima Renault 4.
6.000 ljudi. Ne, i da su ostali ovdje ili tamo, isto bi bilo. Imali džentlmenski sporazum sa ministricom Opačić. I rekli ste nam da vas je Ajde ministrica Opačić da ovo Jeste rekli to javno. ovo je jedna... Nemojte lagati. Ako mogu dovršiti. Samo malo. Dakle, ovo je, ajde da pustimo opskrbnine, da vidimo, uopće nije jasno zašto je to micano. Dakle, idemo se, na to ćemo se vratiti. To je najmanji, ako je to je moguće da je kriva procjena. Moguće da je kriva procjena. Ali nikad nitko nije imao vas ili gospodina Jukića ili nekog trećeg u vidu kao metu. Moguće da je kriva procjena, onda ja snosim dio odgovornosti za to. Mi govorimo sve vrijeme da zastupamo te najugroženije. Okay. I vi ste obmanjeni kad ste rekli javnosti, samo mogu završiti. Obmanjeni ste kad ste rekli da hrvatskim braniteljima nije ništa uzeto. Znači to su vaše riječi na izvanrednoj konferenciji. Ja ne želim da moj premijer laže i da ga neko slučajno umanjuje. Vidim da ste vi dobar čovjek, da želite pomoći. Dobro, ali gledajte, dakle uvijek postoji mogućnost krive procjene. Dakle, nisam obmanut. Postoje razlozi zašto je netko smatrao da je ovo radi urednosti sustava. Dobro. Ne radi toga da netko napakosti braniteljima. Mi 3,5 godine zemlju pokušavamo urediti. A to znači, kad nešto kupiš moraš dobiti račun. To se bilježi na jednom mjestu u Zagrebu. U centrali, centralni obračun, fiskalizacija. Teže je krast u Hrvatskoj. Uvijek će biti onih koji žele prevariti. To radimo i zato da bi vaša prava bila sigurnija. Da se taj novac ne bi izgubio. Mi smo u tim stvarima europski gornji dom danas. Još daj Bože da budemo ko Austrija u financijama, ali ovo su preduvjeti. Da bi sustav bio uredniji. Pa je možda i netko te opskrbnine prebacivao ne iz pakosti prema braniteljima, ih je prebacivao u sustav socijalne skrbi, ali to je jedna hibridna naknada. To nije tipična naknada. To je u stvari socijala. Samo se zove drugčije. Gospodine, mogu sam. Ako Jukić, samo. Jednu pobjedničku vojsku. Kad prebacite za socijalne slučajeve, evo, gospodin Matić i gospodin Kotromanović to razumiju. Znači, vojska koja je bila pobjednička u ovome ratu, mi smo ih stavili za socijalne slučajeve. 1500 ih je izgubilo sva prava, jel tako? Nemaju čega živjeti, a nisu sposobni zaraditi. I još uz to moraju založiti nekretninu koju posjeduju da bi ostvarili pravo na socijalnu pomoć. Ajde da vidimo. Ali u Ministarstvu socijalne skrbi. Ali stavili ste ljude u drugi zakon da bi ih mogli uzeti. Da li su oni više hrvatski? jedna od manipulacija je... Ali to je hrvatsko ministarstvo, nije srbijansko. Gospodine premijeru, mi vas razumijemo. Čijih pobogu u Hrvatskoj nego Hrvatskoj? Ne, prije se zvalo, prije bio pošteniji naziv Ministarstvo obitelji, branitelja, međugeneracijske solidarnosti. Nigdje hrvatski nije bilo spominjeno. Ali dobro, ako mogu nastaviti, ja još imam 3 minute. 3 minute ako mogu. Ministarstvo bilo Ministarstvo hrvatskih branitelja. Prvo je, a drugo? Dakle, evo, jedna od manipulacija sa ovom zabilježbom. Mi smo svakodnevno susrećemo se s time da ljudi zloupotrebljavaju ovaj sistem. Ljudi zloupotrebljavaju i u okviru toga je stavljena zabilježba. Dakle, ne da neko vrati ili da mu se sjedne na kuću, nego kada utvrdimo da je nepravilno to dobivao, da mu to bude jedna vrsta prijetnje, jedna vrsta da vrati. Mi svaki dan potpisujemo ili otpise ili idemo sa tužbama prema onima koji su imali preužitak oko toga. I pitanje HVO-a. Dakle, to su gospoda jako dobro upućena. Znači da hrvatska javnost shvati ono što smo mi govorili cijelo vrijeme, da je dijelu hrvatskim braniteljima određena su prava uskraćena. Molim vas, ponovite to sve što ste rekli. Znači da ipak je 1500 ljudi izgubilo. Moguće, gospodine Klem. Ne da moguće, nego je. Pa ćemo to ispraviti. Ali ono što je bitno radi hrvatske javnosti, da zaključi ili to bila nečija malicioznost, želja da se napakosti ili tehnički propust. Pa ne može, pa nije, pa ne bih ja, pa niste valjda radi toga sasvim. Pa jesmo, pa niste vi uopće ne znate zašto smo mi tamo. Pa znam ja, ali dajte dopustite, evo sad na kraju on strada tu opet kao i obično. Ne strada. Prekidamo ga u svakoj rečenici, ajde daj molim te ovo još sa, dakle nije to HVO kao HVO, to je jedan poseban slučaj. To je jedan poseban slučaj, dakle koji sam ja naslijedio od svojih prethodnika ministara i koji su na temelju nekakvih tužbi isplatili 11 milijuna kuna proračunskih sredstava. Za vrijeme moga mandata isplaćeno je 30 milijuna kuna jer tužba, presuda suda kaže isplati pa se žali i mi se žalimo i to. Nažalost, u tih 30 milijuna možda su neke druge stavke zapostavljene,
mi moramo isplaćivati. Morali smo doći do načina da to zaustavimo i to smo zaustavili izmjenom i dopunom zakona, a sada ovom izmjenom i dopunom zakona je bilo omogućeno da invalidi 100% budu izuzeti iz toga dijela. Međutim, to smo morali povući na pritisak prosvjednika. To branitelje ne zanima, ali mene kao dužnosnika, kao odgovornu osobu u Ministarstvu branitelja itekako me zanima što sam isplatio 30 milijuna kuna i to dečki znaju, ja neću spominjati ovdje imena jer bi ponovo se mogao naći na sudu, dakle osoba koja nije pogrešno u životu parkirala, ja sam sad inače na sudu sa nekim ljudima koji nemam pojma uopće koji su i zašto me sude, tuže. I zbog toga, ove godine, umjesto da dodijelimo 85 automobila pripadnicima 100% invalidima Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske, dodijelit ćemo samo 5. Te tužbe smo ovim izmjenom i dopunom zakona spriječili. Ne znam uopće koliko ih je do sada podneseno, ali za primjer ili da javnost hrvatska zna, čovjek koji nikada nogom nije stupio u Republiku Hrvatsku dobio je presudu prema kojoj smo mu isplatili 2 milijuna nekakvih zaostataka i 2,5 milijuna nekakvih kamata. Dakle, preko leđa hrvatskih branitelja. I želim završiti... Koliko će to ljudi shvatiti? Ovo je bila zaštitna mjera, jer su parničnim metodama određeni ljudi shvatili da mogu uzeti novac hrvatskom proračunu. Da bismo to spriječili, napravio ovo što radi, što je napravio i sad to pokušava riješiti drugim zakonom na drugi način. To je jedini motiv. To je jedini motiv. A možda ćeš o tome moći reći rečenicu i ti. Ili nećeš? Gospodine predsjedniče, pogrešno objašnjavate hrvatskoj javnosti. Znači, ovo se radi o pravomoćnim presudama. Vi ne poštujete pravomoćne presude Republike Hrvatske. O tome se, znači vi pokušavate izbjegavati pravomoćne presude Republike Hrvatske, o tome se radi. Je li to baš tako? To je baš tako, evo to ste vi sada rekli. Dobro, u redu, gledajte, jači ste od mene, mislim, ne mogu ja sad vas s vama tu ulaziti u ono što ja znam. Te presude se poštuju i one bi koštale Hrvatsku nekoliko milijardi kuna, dakle vode nas direktno u bankrot. Ponavljam, radi se o ljudima koji jesu Hrvati, koji su se vjerojatno i borili za hrvatske interese, ali se radi o ljudima koji nikada nogom nisu stupili na tlo Republike Hrvatske. I znaju i sami da sam im rekao, da si samo jedan dan bio u Hrvatskoj vojsci, ostvario bi sve, ja bi ti napisao i da si se rodio, bio u vojsci, umro, ranjen, poginio, sve bi ti stavili u taj dan, međutim nisi bio ni sekunde. Ne možemo komentirati sudske presude. Ako mogu još završiti. Ali možemo komentirati zakone i to radimo. I moramo štititi hrvatske Gospodine predsjedniče, radi se o ljudima koji su svi ranjeni istog dana, iste granate, na istom mjestu, od istoga čovjeka ili iste granate, svi imaju iste urudžbene brojeve. Dakle, to se radilo, kako je gospodin Klem spominjao, 97., 8. i 9. godina u nekakvim džentlmenskim sporazumima koji su neki ljudi zloupotrijebili. Čak branitelji tu nisu krivi u toj priči. To su neki ljudi zloupotrijebili, ponukali su ih da tuže Republiku Hrvatsku, Hrvatska presude isplaćuje, ali isto tako ima pravo zaštititi sebe i to zaustaviti. I mi to i činimo. Bilo kakvog zakona mi osuđujemo i tražimo da se ona provede. Međutim, ako je nešto sud odredio, pa vi to morate poštovati. Pa to je ispoštovano. Pošto morate poštovati da hrvatska policija ne može napada hrvatske branitelje u crkvi. Ako mogu još ovo završiti nekoliko rečenica. Nekoliko rečenica još. Dakle, najvažniji projekti koje je ova Vlada napravila u svom mandatu je objava registra branitelja. Spomenuto je, i ja se slažem s ovim. Dakle, sami znate, puno smo puta o tome pričali. Da, još jedanput, i predsjednik Tuđman se snebivao od 96. godine kad su mu rekli da je bilo u Hrvatskoj 360.000 branitelja. To imate i tonske i novinske zapise oko toga. Dakle, lako bi mi njih svi skinuli da nemaju zaštitu, između ostalog i među čelnicima braniteljskih udruga, neću reći pojedinačno bilo koga, imaju snažnu zaštitu. I među vašim prijateljima. Da. Gospodine Klem, izložen sam tolikim prijetnjama zahvaljujući ovom prosvjedu i vama, samo zato što provodim hrvatski zakon, a zamislite kad bi počeli skidati lažne invalide. Dakle, skinit ću ih, evo nek mi premijer osigura useljeničku vizu u Kanadu, svi 150.000 ću ih osobno skinuti za 7 dana, ali ne želim na taj način tako govoriti. I za vrijeme gospodina pokojnog Njavre i dalje. Jedranke koji se bili ste tamo u ministarstvu? U ministarstvu branitelja. Ne, 97. nije ni postojalo ministarstvo. Kako nije? 97. Bio službenik, ali je radio tamo. Službenik je službenik. Ministar je ministar. To nije isto. Da završi ministar, ja samo neko... Dakle, onda će ministar Kotromanović. Objavili smo registar hrvatskih branitelja.
Objavili smo Zakon o žrtvama seksualnog nasilja u Domovinskom ratu kao jedinstven zakon i na ovom području i našem bivšem okruženju, a i u svijetu. Osnovali smo Memorijalni centar Domovinskog rata u Vukovaru. Dakle, na primjedbu branitelja da se o Domovinskom ratu uči malo, slabo, nedovoljno, reagirali smo osnivanjem Memorijalnog centra, osnovali smo ga, 7.9. počinje u punom kapacitetu raditi, proveli smo pilot program, kroz Vukovar je prošlo nekoliko tisuća djece bez jednog problema. Nikome nije zabranjeno govoriti o istini u Vukovaru, dapače, govori se dođite tamo, budite nazočni na satu, govori se o istini. U Vukovaru se unatoč svemu što se tamo dogodilo govori o miru, a pogledajte moj odgovor srpskoj zajednici koja se pobunila protiv načina zašto uvodimo Memorijalni centar. Dakle, istina je takva kakva je, nekom se ona sviđa, nekom se ne sviđa. U Vukovaru će se učiti o istini, ali svako dijete će iz Vukovara izaći s porukom mira, da se tako nešto nikada i nigdje više ne ponovi. Razvoj zadrugarstva, to je projekt iz bivših vlada, otvaramo im trgovinu i dečki idu na daljnje obrazovanje, radimo ugovor sa veleučilištima, dakle to su ljudi koji ne planduju nego rade. Pokušavaju biti i dalje spomen. Ovaj dio nije vezan uz Domovinski rat, znači spomen obilježjima Drugog svjetskog rata i poslijeratnog razdoblja. Ova je vlada postavila 2 spomenika na kojima se ogromnim slovima piše da su ovdje pokopane žrtve komunističkog režima. To su mnogi pričali 20 godina unazad, nitko to nije napravio do ove vlade prije 2 godine. Pomoć Bosni i Hercegovini, vraćanje udjela hrvatskim braniteljima prilikom privatizacije državnih poduzeća ili oni koji su u državnom vlasništvu. Bivša vlada je taj dio od 7% ugradila, može biti, nikad nije postavljen nijedan šator, dapače išlo se na ručkove sa tadašnjim ministrima i davala se potpora. Mi smo sada ovo vratili, poslali smo vam prijedlog, upravni odbor fonda, da se stavi, opet da se da mogućnosti hrvatskoj vladi da ima prostora za djelovanje od 2 do 7% i evo sad ćemo prilikom privatizacije HAC-a u ovome dijelu 3% će dobiti hrvatski branitelji, što znači 15 do 20 milijuna kuna dividende svake godine, što znači da će i naši ovi udjeličari koji su prodali svoje udjele ponovo dobiti i participirati u ovome dijelu. Do kraja godine ili do kraja ovoga mandata napravit ćemo Zakon o fondu hrvatskih branitelja, Zakon o civilnim žrtvama rata. Ova vlada radi na tome, radimo na registru civilnih žrtava, radimo sa svima koji nam mogu pomoći, oni nam samo pomažu, a niko ne donosi odluke nego će donijeti ova vlada, odnosno ministarstvo. I u tom zakonu će pisati da svako onaj koji je aktivno sudjelovao i na bilo koji način pomagao agresiju na Republiku Hrvatsku ne može imati prava. Preneseno, kako ja to uvijek volim slikovito reći, neprijateljski vojnik ili ako ćete četnik i ovo neće ostvarivati prava iz ovoga zakona, ali mali Jovica, njegov sin će ostvarivati ta prava. Dobro, ako mu je granata otkriva nogu. Dakle, ja sam htio da... Fred, okay. Dakle, ovog ima jako puno. Htio sam da vi to znate, odnosno gledate možda to na drugi način, ali hrvatska javnost, ljudi ako nas neko gleda, da vide još jednom koliko je ministar na tome radio sa svojim suradnicima, koliko to razumije, koliko mu je ljudski do toga stalo i naravno kad se radi može se napraviti propust. Ali bit ove priče je da nam je stalo, a sad će jedan drugi ministar koji možda nije najizravnije uključen, vjerujem puno kraće, vojnički... Ostali smo dužni ministru Maroviću. Samo malo, dakle ovdje nismo da se razdužujemo i da se svađamo. Ne razdužujemo, ali... Dakle, sve što ste vi rekli ja primam na znanje, čuo sam i ne dovodim a priori u pitanje. Ali ja vam moram reći, gospodine predsjedniče Vlade... Pa tako vas molim... Ja vas molim, evo, ja ću reći otvoreno, ja plandujem već 23 godine u invalidskim kolicima. Znači, i meni je sad iskreno žao. Ja sam sad shvatio u stvari da vi niste imali pravu informaciju i jasne su vam neke vaše izjave. Ovo čemu govori sada gospodin Matić, dokaz je da smo mi cijelo vrijeme govorili istinu. I sam je rekao da se ne zapošljavaju hrvatski branitelji prema zakonu, djeca hrvatskih branitelja prema zakonu o braniteljima, da se uvijek pronađe neko rješenje da se izbjegne da se ta djeca zaposle. Također, kada je rekao na zadnjem sastanku 20.10. održanog u Ministarstvu branitelja, nismo postigli dogovor vezano za ove kolateralne žrtve, naziva ministar Matić 147 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida vezano za ove tužbe. Kolateralne žrtve. Kako je moguće da neko ne predvidi 147 najtežih hrvatskih ratnih vojnih invalida da budu kolateralne žrtve i ne želi 2 godine riješiti njihovo pitanje? Kada smo već kod toga,
obrazac DFU u zapisniku, gospodine predsjedniče Vlade, sa tog sastanka stoji da Ministarstvo financija neće prihvatiti da se tim ljudima vrati prava koji su ostvarivali 17 godina. Znači ne može sada ministar Matić reći da su htjeli izmjenom i dopunom zakona vratiti. Ovdje je zapisnik koji je izašao iz Ministarstva hrvatskih branitelja. Sve ovo o čemu smo govorili dalje, ministar nije argumentirao niti jednim brojem, niti ništa. Znači on je govorio što su nešto napravili, mi govorimo o onim ljudima koji su na ulici, koji nemaju... Vaša ocjena, dakle ja se čak sad ovdje kao predsjednik Vlade neću dopustiti da se postavljam kao arbitar. Morate biti svjesni da su ovo moji najbliži suradnici. Dakle, ja sam vas saslušao, dosta toga mi je jasno, neke stvari mi nisu najjasnije, ali ne dovodim u pitanje vašu dobru vjeru. A ostalo će zaključiti hrvatska javnost. A mi možemo onda nastaviti razgovore u ovom ili onom formatu u cilju nalaženja rješenja za one probleme koje ste vi istaknuli, a za koje ja sad mogu reći otvoreno da su u globalu mali za Hrvatsku i da su rješivi subtaktički. Mali su. A diže se prevelika buka oko toga. To su... Da li morate shvatiti da Vlada mora funkcionirati na određeni način i da je ovo ozbiljna država, nije žandarska država, ovo je ozbiljna država i bit će još ozbiljnija. I jedino kao takvu je vidim. A sad Kotromanović Ante. Par rečenica samo mislim da prvo ću odgovoriti na nekva pitanja Srbija je agresor, Jukiću, i to ne treba ponavljati. Mislim, valjda to je jasno svima. Drugo, kad već moram reći, Klem je u uvodu rekao, da, napravili sam puno za generale. I nisam došao u crkvu moliti se zato što sam radio za generale. Ovdje je otvoreno sada kažem da smo napravili puno, prvi put to govorimo javno, da smo za oslobađanje generala, ova Vlada je napravila puno i sad stavit ću točku jer neću objašnjavati toga što smo radili. I nemojte nas, nemoj me kritizirati za to. Ja sam se molio tamo gdje se ja molim, a da li ćemo imati kolektivno moljenje ili nešto drugo, to o tom potom ne. Ali to je nebitno, to je trivijalno za ove stvari i meni je drago došlo ovog sastanka. Ja mislim da Ministarstvo obrane i kažemo, vrata su ono otvorena, činimo sve što možemo pomoći. Prošle godine smo potrošili 22 milijuna kuna samo na pomoći braniteljskim udrugama u raznim zahtjevima, 22 milijuna kuna. I tu stajemo. Sad imamo razgovor sa predstavnicima 7. gardijske brigade gdje se traži prevoz 300 ljudi, to će nas koštati oko 400.000 kuna. Moramo vidjeti način, model kako ćemo to naći. Niti ja sredstva baš i nemamo u proračunu isto, ali ćemo to, mi znamo o čemu govorimo, to je naš problem. Šta želim reći? Želim reći da moramo smanjiti tenzije. Definitivno moramo smanjiti tenzije i to nije dobro da šaljemo sliku kako smo slali u zadnjih dana. Svi mi, ne govorim ja samo za vas, ne govorim ja za sve nas. Ja mislim da ovaj sastanak je dobar. Ono što je rekao premijer, predlažemo sada da završimo ovo ovdje javnu nekakvu debatu, da sjedemo od sutra što se tiče mene, ja sam spreman se maksimalno uključiti sa Matijom, sa svima vama i sa svim drugim predstavnicima udruge, idemo rješavati stvar konkretnu, ali stvar konkretnu. Sa jasnim, preciznim zadaćama, rokovima. Kad kažem, ok, idemo vidjeti slučaj što je Đuro iznio par slučajeva, da vidimo o kojome se radi, na koji način to radi, da li treba ići izmjene dopune zakona vezano za to, na koji način ćemo riješiti problema ovih potvrda i naših branitelja iz HVO-a, jer je problem meni izdati potvrdu za nekoga, ne mogu izdati potvrdu kad nema kao registru branitelja. Mislim, idemo naći način kako to. Hajde, ok, naćemo način. Idemo naći način, da sidemo jasni i precizni da bude. Mi možemo to sve riješiti vrlo skoro. Evo, ja bih s tim završio i predlažem da se mi kasnije dogovorimo kada ćemo se naći. Uzet ćemo ljude koji su pravnici, koji su stručnjaci, koji to mogu osmisliti i idemo to rješavati da napokon to prekrijemo. Pravnici su tehnička potpora, dakle pravnici ne vode. Vodi Vlada, slušat ćemo vas. Ja se nadam da vjerujete, evo, to je, znate šta, neću ovdje podvlačiti crtu da moja ne bi bila zadnja. Evo ruka i idemo dalje. Idemo naprijed. Mi ćemo se kasnije dogovoriti gdje ćemo se naći. Svjedok sam toga. I gospodin Matić zna. Nažalost, gospodin ministar je slao na mnoge adrese određene upite, pa i vama je slao. Što to hrvatskim braniteljima pripada? Znači, još ni dan danas nismo dobili odgovor. Znači, problem je u komunikaciji. Ako mi pošaljemo neki službeni dopis, mi hrvatski branitelji očekujemo to. Ne da nam vi dajete 2-3%, da će to biti od Croatia osiguranja, pa nam nismo dobili ništa. Mi samo želimo da se poštuje zakon i da hrvatski branitelj zna što dobiva. Zato što mi iz toga fonda školujemo našu djecu,
Pomažemo najugroženijima. Tko to radi? Rade hrvatski branitelji. Nije to dala vlada niti Jadranke Kosor, niti Ive Sanadera, niti Zorana Milanovića, nego hrvatski branitelji sami brinu jedni za drugog. Evo ovo zadnje što je ministar Matić rekao i spomenuo, dakle, oko HAC-a, ne? To je jedan primjer gdje ne idemo u rasprodaju trenutno likvidnih i vrijednih dionica koje će onda branitelji, jer su ljudi od potrebe, rasprodat, nego nešto što ima dugoročnu vrijednost. Dugoročnu vrijednost. Mi u ovu priču, a tu ste isto podržavali jednu inicijativu oko monetizacije autocesta, a ja vas uvjeravam da je to u takvom interesu vaše djece, bilo je dijaloga. Dakle, nije to stvar sindikata, to je stvar cijele hrvatske nacije. Nikakvi sindikati, nikakve političke stranke, to je hrvatska nacija, svi koji ovdje žive. Imamo dugove, izgradili smo vrhunske autoceste, treba ih plaćati sljedećih 30 godina i pljunuti još 5 milijardi eura kamata. Ne dam. Nisu krivi branitelji za to, gospođo Glogoški, nego se radi o tome da gledamo interese. Pa nitko od nas taj novac neće uzeti sebi. Sad idemo u ponudu naplate, dakle društva za naplatu, u nju će ući i naši mirovinski fondovi koji sutra isplaćuju naše mirovine, dakle moju mirovinu, a dio ćemo dati braniteljima. To je priča dugoročna, a ne evo ti dionice Hrvatskog Telekoma, juhu, idem ih prodati. To je loša priča. Na taj način je Hrvatska radila 15 godina, na taj način ako na dionicama odmah zarade svi, na kraju svi gube. A to vi kao poslovni čovjek znate najbolje. Dakle, idemo dugoročna priča, stabilna, trajna imovina u interesu svih Hrvata. Nisam čuo ni od jednog od vas, nažalost, od vas premijeru, od vas ministra, da ste se ogradili od barbara i terorista. To sam ja tijekom. To molim da kažete, znači sad javnosti, da mi nismo ni barbari ni teroristi i da se ogradite od napada na hrvatske branitelje u Crkvi. I isto tako, tražim ja od vas da vi kažete da ova vlast nije nenarodna, da nije izdajnička, i vi ste to šutili isto. Josip Plem i svi drugi uvijek su rekli da je ovo izabrana narodna vlast. Niste vi izjavili, neki su drugi izjavili, nismo, ali ja isto tako nisam komentirao to. Ovo je narodna vlast. Čovječe, cijeli sastanak je za mene imao smisla i zbog ovoga. Živio. Idemo svi dogovoriti kad ćemo se naći. Samo recite da nismo barbari javno tu da dobro, to nije ni moje mišljenje, to je kad rekao. Riskarski militanti pa. Ajmo se sjesti dogovoriti kad ćemo se mi naći da radimo. Ajmo. Tako da, vi morate isto se ograditi od nekog stvari koji su ljudi